Dobar dan svima. Dobar dan svima, dobrodošli u emisiju koja se zove Ako progovorim. Moje ime je Goca Tržan, vi gledate K1 televiziju. Kako ono kažu, na pravom ste mestu, ne menjajte kanal. Svi oni koji nemaju kanal u svom, kako kažu, kablovskom provajderu, da znate da možete da nas gledate na YouTube-u čim prođe emisija, pa oni to postave recimo 7 dana kasnije. Tako da ima puno vas koji pratite ovu emisiju isključivo preko YouTube-a. Ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem se na pitanjima, na kritikama i jedna od današnjih tema jeste svakako na vašu inicijativu. Evo još jednom da vam se zahvalim. Moram da kažem da je kroz ovu emisiju prošlo zaista puno gostiju, puno ljudi koji su pričali o svojim iskustvima, ali danas je jedna emisija koja onako, nadam se da ćemo svi iz nje nešto da naučimo, jer danas imamo prvu temu koja se zove pasivna agresija. Kao i sa narcisoidnim poremećajem ličnosti, svi smo skloni tome da u nekoj raspravi, u nekom bacanju nekih optužbi za ovog drugog, kad smo ljuti, kad smo besni, kad se posvađamo, olako koristimo izraze kao što su ti si pasivno agresivan ili ti se projektuješ, čujeste, da. Kao što kažemo ti si narcisoidan pa si zato takav. E danas je vrlo važno da stvari nazovemo svojim imenom, da umemo da prepoznamo i da prepoznamo neke stvari i u sebi. Svako od nas je možda ima seme to u sebi, pa da vidimo kako da ono ne isklija, a ako već klija ili buja ili cveta, kako da ga sasečemo kao ambroziju. Moja današnja prva sagovornica, danas imamo isključivo i samo stručnjake u emisiji, moja današnja prva sagovornica je dr Irena Đorđević, specijalista psihijatrije i psihoterapeut. Jedna vanredno lepa žena. Dođe evo na ovu stranu. Ćao, lepa. Jesi dobro? Jes, odlično. Je li pasivna agresija nešto što stvarno postoji u svakom od nas, može da klija? Da, sasvim izvesno da svako od nas ima iskustvo što se toga tiče i verovatno je svako od nas nekada bio pasivno agresivan, a sad ko učestalije, ko to nekako ređe koristi, to je sad već drugačije i to zavisi od same strukture ličnosti i o tome ćemo danas da govorimo. Hvala ti puno što si došla, izvoli, biraj mesto. Moja druga današnja sagovornica je, moram kažem, moja prijateljica, pa više ne može da me leči da se brinem o mentalnom zdravlju, ali zato imam ovu emisiju, pa me ona često očisti, nauči svemu i svačemu. Moja drugarica, ali pre svega jedan sjajan psihijatar, a ujedno i psihoterapeut, doktorka Aleksandra Damjanović, psihijatar, molim sve veliki aplauz za nju. I ti si prelepa i jao. Kao neka španska princeza izgledaš. Jao, glasom, mnogo te hvala. Je li pasivna agresija nešto sa čime se često susrećemo? Odnosno vi u praksi se susrećete sa tim? Da, susrećemo se često i nije baš jednostavno kad treba da suočimo klijente da su pasivno agresivni, jer obično pričaju, vrlo im je poznat taj termin i naučili su da prepoznaju. Ali u drugima. Ali u drugima, da. Ali onda kad ih suočujemo, nije baš tako lako da shvate da su i oni pasivno agresivni i onda naiđeš malo na otpor. Pa treba biti pažljiv. I treba naučiti taj otpor slomiti. Jest, treba. Teško vam je, u današnje vremena sve vam je gore, moram da vam kažem. Pa, znaš kako, sve ima svoju dobru i lošu stranu. S jedne strane, ajde, jeste malo teže, ali s druge strane, ljudi se mnogo više otvaraju ka psihoterapiji i sami dolaze i preporučuju. Traže pomoć i onda nije toliko teško kao ranije. Mislim da ipak sada lepo biti psihijatar. Jel da? Da. Dobro, a lepo je što dolazite malo kod mene u emisiju, baš sam srećna, jer ja sam u sebe lečim kroz ovo, ti znaš koliko sam, dobro, stabilna sam, nisam tako loša. Baš treba ti kažem, vrlo si stabilna. Vrlo si stabilna. Hvala ti puno što si došla, izvoli, sedi, biraj gde ćeš. I evo konačno u mojoj emisiji rockstar među psihoterapeutima. Kad kažem rockstar, mislim bukvalno rockstar. Jedan veliki aplauz za Željka Mašovića. Mašoviću, jesi ti poreklom Crnogorac? Pa moramo biti, svi smo iz Šekulara. Jel tako? Život prođe Goca. Ovo je moj kolega s kojim sam davno nekada svirala na istim stage-ovima. Šta tebi bi da odeš u psihoterapiju? Pa poluđeo. Jel da? E, pa to je. Jel teško? Pa nije lako. Nije lako, ali da. Čekaj, ali istina, samo te pitam, znaš onu priču kao ne ideš da, kako kažu, obućar ima bušne cipele, frizer ima lošu frizuru, pa jeste i vi, ono, a, na graničnom? Moja pokojna majka kaže, u kovača kuća bez kukača, znači to je to. Znači, ne umeš ni onaj da iskuješ, tako da. Da li je posao dobro psihoterapeuta, psihijatra, ono, čoveka koji radi s ljudima, da im u pravom trenutku da ogledalo? Da, ako oni traže ogledalo. Pa zar to nije, valjda, prva sta... Ne, oni traže rešenja, brzo. Oni traže, daj mi, uzmi moj volan i vozi, ali to ćemo valjda pričati. Hoćemo. Hvala ti puno, izvoli. Au, kakva ekipa. Jako sam zadovoljna danas što ste mi se svi odazvali. Strašno sam se potrudila da dođem do svih ovih troje, da vas smestim svo troje u studiju, zato što svi imate sličan, a različit pristup onome što radite. Evo, sad sam pitala Željka, ajde i vas dve da mi kažete, je li stvarno istina da ljudi zapravo ne žele da vide svoj pravi odraz u ogledalu? I koliko je teško dati na psihoterapiji nekome ogledalo i reći, ali ovo ste vi, mislim, moramo na ovome da radimo, ne na onome što vi mislite da jeste. Ljudi generalno to ne žele i to jeste problem onih ljudi koji imaju običaj da uđu u poziciju spasioca kad su njihovi prijatelji u pitanju, ljudi iz okruženja, pa onda imaju potrebu da im kažu direktno, imaš problem, čini mi se da je ovo problem, mogu da ti pomognem. Tu bude često problem, ali ono što se neretko dešava to je da ljudi i kada dođu na psihoterapiju oni i dalje nisu spremni da reše problem. Često taj problem im služi da ih zaštiti od nečeg drugog. Dubljeg, jačeg, većeg. Tako da se često dešava da ljudi i koji dođu na psihoterapiju nisu sasvim spremni da dobiju to ogledalo odmah. A ima ljudi koji su zaista spremni i koji dolaze vrlo otvoreno u tom smislu. I sad ono što je pitanje našeg znanja, iskustva i načina pristupa, to je kako ćemo postepeno da ih uvodimo u to, da oni postepeno to razumeju. Kakvo je to, šta se tu vidi na tom ogledalu u stvari? Da. Aleks, je li teško videti svoj istinski odraz u ogledalu za mnogi danas? Jeste. Zašto? Da. Mislim, zar to nije prvi poriv? Ja kad sam otišla na psihoterapiju prvi put, moj prvi poriv je bio da vidim gdje sam, što bi rekli. Da nisam željela da me neko laže i da me svakog dana pita, a kako se vi osjećate povodom toga? Nisam željela ni brza rešenja, željela sam da mi neko da ogledalo. Zašto ljudi izbjegavaju ogledalo? Da, ali znaš šta, ti si, mislim, znam te, pa znam koliko si hrabra, koliko si specifična, koliko uvek ideš, koliko uvek gledaš taj problem u glavu, da ga onako, da ga vidiš, da ga rešiš. Pa zmija valjda u glavu mora se gađa, ne u rep. Da, to si ti rekla. Tako da nisu svi ljudi takvi, mislim, tako da ima različitih situacija. Ima onih, ovo što je sve rekla Irena, da stvarno dođu već sa nekim gotovim, nekad ljudi dođu sa tako jasnim uvidima, da se ja prosto pitam, bože, što je čovjek koji je došao ovdje, ali da li ćemo imati šta da poradimo do kraja. Prosto ljudi toliko čitaju, saznaju, sada mnogo toga ima. Ima divnih tekstova, blogova, naše kolege se dosta time bave. Tako da ljudi koji godinama rade na sebi, svašta su nešto tu postigli i sa njima je stvarno možda najlakše i najlepše raditi. Ima onih koji su naravno potpuno zatvoreni u tom smislu, gde dođu sa nekim problemom i ti sad vidiš već na prvoj seansi da neki drugi problem tu vrišti, ali opet moramo polako da idemo dok steknu poverenje. Ko kiš oko Kragujevca, što kažem. Pa da, znaš, ne možeš, zato što bi prosto pobegli. Znam ja iz iskustva, pričaju oni to kao što kod mene ne dođe neko prvi put ili kod kolega, ima iskustva sa drugim kolegama pa dođu i onda ti tako osjetljivi i oni teže reaguju na te istine, prosto ne žele da se... I lično mislim da takve ljude treba prepoznati i dati im prostora da steknu poverenje, jer ako odu, mislim, nama će doći novi klijent, ali oni neće dobiti pomoć. Mislim da treba da budemo strpljivi da bi oni opet dobili svoju pomoć na kraju. Odlično. E sad ovako, često u svakodnevnim razgovorima, znaš kad mi drugarice sednemo pa će kulamo, vi muškarci to definitivno drugačije radite. Mi smo gore drugarice nego vi. Jel da, mislim? A ne, ja mislim da vi pričate o fudbalici, gde ćemo, znaš. Jel pričate uopšte vi muškarci na taj način, jao, kako sam imao pasivno-agresivnu partnerku, mislim. Da, da, mi smo seksi grad na kvadrat, samo mi to malo drugačije formulišemo. Stvarno? A, ja sam mislila da muškarci ne razgovaraju tako. Ma ne, pa dobro, to možemo se foliramo, ali suštinski mi tračarimo više od žena 20 puta. To znam da tračarite, ali da li dodirujete istinu na način na koji mi... Pipnemo malo, da ono, znaš, da napipamo. Šta je pasivna agresija? I ajde da nam date ono naj... Mogu seljačko objašnjenje, najjednostavnije. Znači, najjednostavnije, znači, svaki dan ti supa nije dovoljno slana. Eto. E, to je... Da ne objašnjam duže. Ja sam razumela. Dobro. Ali kad kažemo da supa nije dovoljno slana, kako se izražava pasivno-agresivno ponašanje? Šta je to što mi možemo primetiti kod, ne samo, mislim, stalno pričamo o partnerima, ali objektivno roditelji mogu biti pasivno-agresivni, to je tek toksično za odrastanje. To su ovi koji drže ovako zube malo ko Englezi i tako dalje. Ja volim da budem ovaj konkretan i direktan, a ovoj koleginici će pretpostavljam to stručnije, ja ovako malo ezoterično, ali suštinski, znači taj što ti stalno ništa, gde si, kako si, bešte. Stvarno? Da, da. Šta je pasivno? Ima jedna super slika na internetu, ne znam da li ste to možda vidjeli. Dva prijatelja se sreću, jako nasmejani sa tim, ono maksimalno, ali što bi rekli, ok, taj sarkastični osmeh, i jedan iza sebe drži bejsbol palicu, a drugi nož. Aha. U stvari ta slika vrlo onako... Je li to to? Da. Dobro. Kako se izražava pasivno agresija? Kako ga možemo stvarno prepoznati? Ajde u drugima. A kako u sebi? Znači, pasivna agresija je suštinski jedan vid komunikacije. Ne možemo biti pasivno agresivni prema sebi. Mislim, pasivno agresivni si prema nekom drugom. Jasno. Ako kažemo da postoje neka 4 stila komunikacije, pasivan, agresivan, pasivno agresivan i taj neki zdravi asertivan, pasivno agresivan, znači jedan način komunikacije. To je neko skriveno, indirektno izražavanje neke ljutnje, besa, zavisti, raznoraznih negativnih emocija, neslaganja i tako dalje. Kako se izražava kroz mnogo različitih lica i pojavnih oblika, od ignorisanja, kašnjenja, sabotaže, komplimenata koje dobijaš, a gde je u stvari uvek uvreda neka podvučena između i tako dalje. Ne znam da li ti je poznato onaj termin frenemy. Frenemy? Ne. Recimo pa kao friend i enemy, prijatelj koji ti je zapravo neprijatelj. A, dobro. Mislim, to je suštinski pasivno agresivno. Super si, samo ti ovo ne valja. Da. Sve je super, ali. Ali. Aha, znači to su ljudi koji stalno imaju ali. Jeste, i to su ovi što ti pružaju dve ruke, ovako, mislim, sad duga priča, ali dobro. Dobro, dobro, nije duga, molim te, mi imamo dovoljno vremena, šta to znači? Pa, mislim, ima taj definitive book of body language i ljudi nisu naše kolege, ali su, kako bi rekao, prešla igricu potpuno, znači sve je objašnjeno do tančina. Taj što ti prilazi, vidi, brate, ti što si super, pa sa dve ruke, pa ovo. Preterana ljubaznost. Gotovo, ali da ti kažem, mogu bi da obratiš pažnju na i onda kreće pakao. Tovarenje. I ti u stvari sve, on ti je kao prvo servirao sendvič, a posle te namaže. Najbolji sam ti na svetu, druže, pa te kako. Ja sam ti prijatelj. Da li su to ćutolozi? I zato sam iskren. Pa to. Da li su to ljudi koji su ćutolozi, koji stalno nešto stežu zubima, škrguću, crvene, nikad ne izgledaju. Jel ti ljudi uopšte izražavaju svoje mišljenje, svoje emocije, svoje negativne emocije? Različito, u zavisnosti od različitim odnosima, različito se ispoljava ta pasivna agresivnost. Ono što je suština upravo ovo, kao što su i kolege rekle, u stvari da postoji jedan vid komunikacije na socijalnom nivou, a drugi vid na psihološkom nivou. I mi po pravilu uvek reagujemo na psihološku poruku koju dobijemo. Šta to znači? To znači da jedno, da li sam ti ja rekla jao hvala ti mnogo, ili ako sam ti rekla hvala ti mnogo, jel, potpuno je, iako je isti tekst u pitanju, potpuno je različito, jel, zato što prosto postoji... Znači tu se čita podtekst. Tako je, ono što je na psihološkom nivou značenje. Zapravo, postoji više kanala komunikacije i ono što ćemo mi izgovoriti, to je tek, pa sad zavisi, 20-30% one ukupne komunikacije koje mi ostvarujemo sa nekim. Mnogo više, u stvari, mi poručujemo. Recimo, melodika glasa je nešto što je možda najznačajnije u samoj komunikaciji. Položaj tela, mimika, to su sve jako značajni kanali kojima mi u stvari šaljemo određenu poruku. Tako da to što ćemo izgovoriti ima značajno manju težinu kad posmatramo čitav ovaj kontekst. Tu sad dolazimo do toga šta je sve pasivna agresivnost i zbog čega je neko pasivno agresivan. Istini za volju, najčešće to budu ljudi koji su nekako tokom samog odrastanja dobijali, ajde tako kažemo, zabranu recimo na ljutnju, na iskazivanje određenih emocija koje su se smatrale neprihvatljivim u njihovim porodicama. I onda nije bilo prihvatljivo da pokažu ljutnju, ali zato su oni na neki drugi način počeli da to iskazuju. I onda oni često imaju onako knedlu u grlu. I sad ako se setimo situacija u kojima smo i mi možda tako reagovali, koje su to sve situacije? Kada smo u stvari jedno govorili, a drugo hteli da pokažemo. Čuvena pasivna agresivnost u partnerskom odnosu je ono šta ti je, nije mi ništa. Jesu li žene šampioni pasivne agresije ili smo tu podjednaki? Da li smo egali mi muškarci? Mislim, poznajem neke pasivno agresivne muškarce. Nekako čini mi se da je muškarcima dozvoljenija agresivnost po njihovom, kako bi rekla, biologiji. Pa su oni, i kad su agresivni, nekako im se to... Da li su žene češće pasivno agresivne od muškarca? Ja mislim da više nisu. Čekaj mi neko istraživanje koje kaže da otprilike u tom nekom istraživanju trećina i muškaraca i žena priznala da su bili pasivno agresivni ili da često jesu. I ja mislim da to više nije, da nisu žene tu više šampioni. Iako se to tako misli, zato što je pasivna agresija zapravo socijalno prihvatljiva agresija. Tako je. Da, i kako se sad sve više i više osuđuje svuda u svetu, pa i na Balkanu, ta agresija, otvorena agresija, pa i kod muškaraca, naročito oni fini, obrazovani, uglađeni i tako dalje, naročito po firmama, korporacijama i tako dalje, tu sve vrišti od pasivne agresije. Mislim, to je sve... sa osmehom, ali... Ali ta pasivna agresija ne boli ništa manje od ove otvorene, odmah se razumemo. Ona ne boli ništa manje, mislim više, ja lično mislim više, mislim da ostavlja... Duže staze, duže ostavlja... Veće posljedice, zato što ona konfuzija, ona stvara jednu konfuziju. Nesigurnost, šta li ovaj sad mislio ovim šterom? Mnogo vremena je potrebno, možda ti za šefa nije potrebno mnogo vremena da shvatiš da je pasivno agresivan ili za kolegu, ali za jako dobru prijateljicu ili prijatelja, za roditelje, za bliske ljude, potrebno mnogo vremena i ti se stalno osjećaš loše kad se vratiš sa tih kafa, ručkova, izdruženja i tako dalje. Nije ti jasno zašto se osjećaš loše, iscrpljeno, zato što ono što je pričala Irena malo pre, zato što mi suštinski nekih 70% kažu komunikolozi da u stvari obraćamo pažnju na sve što vidimo i čujemo, odnosno što osetimo i vidimo, a samo nekih 30% na konkretne reči. Ti sad slušaš jedno, ali nekako se osjećaš povređeno. I vidiš da nešto nije kako treba. Jeste. I to ostavlja stvarno mnogo dublje posljedice i ljudi su zbunjeni u tome provedu godine. A možeš misliti u partnerskom odnosu. Ne možeš misliti sa roditeljima. Ali samo da kažem, ja se izvinjam, vezano pasivna, ovakva, onakva agresija. Suština priče, ovo što je koleginica rekla, je da mi zapravo ubijamo prirodnu agresiju u čoveku. To je moje pitanje bilo sledeće. Upravo to. Ti kad ubiješ prirodnu agresiju u čoveku, onda čovek nalazi neke moduse, ono da kao sad on nešto... Da li je agresija najprirodniji način komunikacije? Mogu da me pljuju svi, najprirodnije na svetu. Zato što kažu da je agresija stvorila, mislim, napredak. A ne to, nego imaš ti, ok, ima nivo i agresije odgovor. Dobro, ja ne mislim sad da bijem po ulicima, ali mi neka dođe to. Ali mnogo je bolje pre nego što ti dođe da biješ nekog, kad te neko baš iznervira da ga opsuješ i onda si miran. O tome se radi. A mi se sad nešto stežemo, kao svi smo kao jao, bože moj. A i svi smo uvredljivi, strašno. I da ga ne povredim kojim slučajem. I onda dođem do toga da peti svaki dan najboljeg prijatelja ili prijateljicu ili ženu ili dete ispljusujem, ne znam, napadnem fizički i ne znam šta. Zato što se nagomilava to što bi bilo prirodno da ga ti kanališeš odmah, ventiliraš i ti si milina. Znači to što ja kad vozim pa me iznervira, gospođa, gde je ova gospođa, ovo što mi se uključila? Samo teraj. Ja kažem, ajde bre, ženo, više, je li to u redu da ja to izbacim iz sebe? Reće neke kolege, ne, ali ja kažem, heavy. Moja čerka, recimo, kad sedi pored mene, ona viče, zašto vičeš, ne čujete ona u autu? Ja kažem, ma ne radi se bre o njoj, nego ja moram da izbacim, mislim, bolje nego da sve unutra. Jeste. Znači, agresija, osjećati i biti agresivan u nekim trenucima u životu je potpuno prirodno i normalno. I za muškarce i za žene. Neprirodno je da to osjećamo stalno, je li tako? Šta, ajde kad pričamo... Ako osjećamo stalno, ja se izvinjam, ako osjećamo stalno, to je onda, kako bi rekao, posljedica ozbiljne frustracije. I nesigurnosti neke. I nesigurnosti i tako dalje, i odrastanja, ovo što su pričale koleginice, to kao kakav je bila komunikacija u porodici, da li je bila double bind. Ja ti kažem, uradi ovo, onda ti kažem, je viš, mogo si baš ovako, a nisi mogo, i onda tako neke stvari, tako da, ali dobro, sad, kako bi rekao, da ne pametujemo, u principu to je to. Pa ne, zašto je važno ovo pričati o tome, zato što jedan ogroman broj ljudi su roditelji, a nisu svesni toga da su pasivno agresivni jedni prema drugima, ali u toj pasivnoj agresiji partnerskoj najčešće stradaju deca. Šta je to što deca iz tog odnosa pasivno-agresivnog najviše upijaju i šta najveće posljedice ostavlja na njih? Pa mislim, konkretno, obzirom da ja stvarno radim ovo već 20 godina sa ozbiljno problematičnima, da kažemo, ili uglavnom ozbiljno problematičnim adolescentima i njihovim porodicama, ona varijanta, znači sad ćemo mi se svađamo, ti se zatvori u sobu, ili kao idi sad ti napolje, samo mi da završimo nešto, to je još gore, jer ti zapravo stvaraš sebi sliku ko zna čega, mislim, možda je gori pakao tebi u glavi nego što bi bilo da si video nešto, čuo, možda se uključio i tako dalje. E, to je jedan od problema, drugi od problema su, kako bi rekao, narušeno je sve, kompletan sistem, pa naravno i porodica i tako dalje. I onda dolazimo do toga da u principu mi se praznimo, to apropo one priče, ja ću se izvičem u kolima, mi se praznimo tamo gde nam je dozvoljeno. Mi se praznimo na najbolje prijatelje, najbliže rođake i tako dalje. Gde mislimo da nas oni vole bezuslovno i bezrezervno. Gde mislimo da će to da prođe nekako ono. Znači, šef me gazi, ja odem kući, izvičem se na ženu. Mislim, to je to. Izviči se na šefa. E, odlično. To je pojem. Dakle, šefe, da ti kažem nešto. Šalim se. U smislu partnerskih, odnosno roditeljskih, pasivno-agresivnih odnosa, kako deca to vide? Znaš, objasni sad ljudima koji to žive i rade, a nisu možda toga svesni, kako deca zapravo vide taj odnos? Mene to stvarno zanima. Šta oni vide i kako se oni u tome osjećaju? Da, pasivna agresivnost kod dece će se pojaviti u onim situacijama u kojima dete kada pokaže otpor, onda se to zove neposlušno dete. I uopšte ta ideja o tome da dete treba da bude poslušno i da je to nešto što je jako dobro, u stvari, između ostalog, i to bude nekako generator u perspektivi te pasivne agresivnosti. Dakle, detetu se zaustavlja se da pokaže neke emocije koje su neprijatne. Recimo, devojčice se ne ljute, jel, ružno si kad se ljutiš. Dečaci ne plaču zato što devojčice plaču, dečaci ne plaču. Da, da ne bi dečaci bili devojčice, onda ne treba da plaču ili ne treba da se plaše. Kako to bez veze. E onda oni zamene određene emocije. Onda dolazimo do toga da imamo odrasle žene koje kažu pa ja se nikad ne ljutim, ja se rastužim. I to je u stvari to. Ona je... Roditelji su zabranjivali ljutnju, ona sebi zabranjuje ljutnju i onda dolazimo do toga da ona u stvari pokaže tugu jer je to bilo dopušteno, a ima problem sa tim da se naljuti. A zašto je problem da se naljuti? Upravo to, to je bilo zabranjeno, a s druge strane, šta ta ljutnja donosi? Ljutnja je emocija koja je pokretačka, ona u stvari nekako nas vodi, straha, koliko ja znam najviše. Ona nas vodi ka promeni, ona u stvari, ona nam poručuje da je nužna promena. Da li ćemo tu promenu tražiti od drugih ili od sebe, ili najčešće i na jednoj i na drugoj strani, ali point je u tome da mi prepoznamo da smo ljuti, znači nešto nam ne prije. I sad, kako ćemo mi tražiti to? To je sada stvar, između ostalog, i naše emocionalne i socijalne inteligencije, načina kako smo to naučili u porodičnom okruženju, ali to je jako važno. A da ne pričamo o tome kad roditelji još pokazuju tu pasivnu agresivnost prema detetu. Pa imamo i to, mama je ljuta i sad neću da razgovaram s tom, ljuta sam, ne razgovaram sa tom. Pritom, nisam ti prethodno ni objasnila šta je to što mi smeta, kako to želim da bude drugačije, tako dalje. I onda je to takođe jedan strah. I uopšte taj tretman ćutanjem je nešto što je izuzetno teško za svakoga, a posebno za dete. Jer to da nas neko ne primeti, ne prepozna. To je mnogo gore čak i nego da se izviče na nas. Čak i da neko bude neprijatan prema nama, nam je prijatnije nego da nas apsolutno ignoriše. Da, da. Ja imam utisak, poznajući neke ljude koji su imali roditelje pasivno-agresivne, pa su išli na psihoterapiju da bi to, počistili. Kaže, ja sam konstantno osjećao nekoliko mešavinu nekih vrlo čudnih emocija kad sam bio mali. Kaže, kad mama i tata dođu kući, kad tata sedne i ćuti, onako mučno ćuti, osjećao sam strepnju, osjećao sam krivicu, jer sam stalno mislio da sam ja za nešto kriv, i osjećao sam strah. Jel to deca osjećaju kada su okruženi pasivno-agresivnim roditeljima? Pa, svakog osjećaju strah, neizvesnost, to posle može da vodi, naravno, vrlo često u poremećaj iskrene anksioznosti i tako dalje. Ja sa decom ne radim, pa bih baš voljela da me kolega dopuni, ali ono što mi je svakako jasno je da oni su kao male životinjice i oni strašno upijaju što kažemo i što ne kažemo. Ta naša neverbalna zapravo komunikacija na decu ostavlja mnogo jači utisak. Oni to čitaju mnogo bolje nego mi međusobno partneri. Stvarno? Ja ne znam kako roditelji toga nisu svesni. I ovo što je Irena pričala, to mislim bolje što kažu da ga izvičeš, bar zna zašto, i ako ga i kazniš i svašta nešto, on zna nekako zašto. A to ćutanje je poništavanje, to je ono što kažu množenje sa nulom. To je prosto kao da ga nekako precrtaš u tom momentu i on ne zna ni zašto, ne zna koliko će trajati, ne zna šta je kriv i tako dalje. To što se deca često osjećaju krivo, mislim, nije ni čudo, zato što uglavnom se, pogotovo kad su manji, pa zahtevaju to da se roditelji angažuju oko njih, stalno ide prebacivanje, vozi ga ti, ne vozi ga ti, ja sam ga vozio prošli put, a šta, nije ni čudo što deca misle da su sama kriva. Eto, mama i tata se ne bi svađali da se ja nisam rodio. Evo, oni se sad razvode zato što ja imam 15 sportova i tako dalje. Tako da, to su vrlo lako dete shvati da je nekako problem u njemu i tako dalje. Hajde, mislim da ne dužim ako... Odnosno, dobije tu poruku. Da li ta strepnja je nekako, čini mi se, jezivo osjećaj? Odlično, mislim, odlično je opisana ta situacija, ti kao sad si kući, dolazi tata s posla, kao seda i to je to. I kreće to nešto da vibrira, kaže, vazduh vibrira. Mama je već u problemu, ti si u problemu, ako imaš sestru, brata, svi smo u problemu, čekamo šta će da se desi sledeće. Da li će onda kaže, kupio sam vam čokoladu, ili će kaže, sad ću da vas prebijem sve. Ali najčešće on nikad neće da prebije, on samo ćuti i jako je umoran, jako je nervozan. Ali Boga mi komentariše, ne, a evo vidiš opet je ovaj duks ovde, nisi stavio onda i drž, ne da je onda kreće to peglanje, tako da to je, mislim, ali sad da se razumemo, mi govorimo, ovo sve što mi kao govorimo, to govori o nekoj porodici. Mi, nažalost, ja se stvarno izvinjam, ono svima, slabo imamo mi porodicu. Mislim, porodica više na globalnom nivou, a Boga mi kod nas nisam siguran koliko postoji. Znači, mene su davno nešto napali, da... To je tačno. Davno su me nešto napali da sam rekao kao svaka porodica u Srbiji je disfunkcionalna. Nije svaka, nego je poenta u tome što ako je kompletna porodica, oni ne stižu ljudi. Ovaj radi 24 sata, žena radi 24 jure, ovo vozi, da li ćemo francuski, jahanje, nema mačevanje, ajmo sve. I prosto ne može da se stigne. Kažem, ako je kao kompletna. Uglavnom je nekompletna. Znači, 3 do 5 godina traju, nažalost, brakovi prosečno u Srbiji. 7 godina su trajali 2012. Sad je 24. Znači 3 do 5 godina. Tako da, hoću da vam kažem, znači to što mi pričamo o nekoj zamišljenoj porodica sa američke reklame za supu. Znači to više nema. Ne postoji. Niđe to nema. Pa čekaj, ali da li misliš da je, sad mi smo okrenuli da u pasivnu agresiju u stvari... Pa nije nego čačkam druge teme. Ja mislim da bi danas deca prihvatilo da imaju bilo kakvog roditelja, samo da imaju porodicu. To je najveći problem. Ja sam neki dan imao, izvinjam se. Ja bih, izviniš da te prekidam, ali imati decu ne znači da ste porodica. Znači, porodica je mnogo dublja i mnogo kompleksnija zajednica od imamo dvoje dece. Veruj mi, meni, mislim, ja se sad izvinjam, znaće dete koje pominjem, ali prosto moram. Znači, neki dan je to bilo, tata je završio u bolnici, znači da mu ugrade stentove i ovo, ono, i ona meni kao, pa kao, ja ću ostati sama, kao kući, pošto je majka sa dečkom u Grčkoj, ne, i sad kao, šta ja da radim? Pa rekao, čekaj, ti si sama i ovako i onako. Realno. I onda tu smiruješ je na tu neku varijantu da kao navikla si ovo, ali njoj je zapravo frka zbog tog tate koji koliko toliko je tu kao nešto, kao u njenom životu neki svetionik. I sad ona ne zna šta mu je, jer on samo poslao poruku, dođe, ja sam u bolnici i to je to. I onda nastaje pakao. Ona znači tek ima strepnju da tate više neće biti. Za početak, da, mogli bismo vratiti porodičnu instituciju u, kako bi rekla, u... u funkciju, ali ne znam uopšte kako i da li uopšte to može da se desi na... Reset sistema mora. Pa vidi, jedino da nam ukinu sve moguće kredite, troškove, da se vratimo na ono da ti je dovoljno da radiš od ujutru od 9 do 3 popodne i da posle 3 popodne dođeš kući. Ako i 9, moja pokojna majka dolazila u 2 popodne kući, mislim, ovde su neki ljudi koji će se setiti, znači nema šta, ona ustane u 6 ujutru, ti ideš u školu 8, doviđenja, prije na kraju dolazi, sprema se ručak. Ručali smo svakog dana zajedno, uglavnom, ako mi ne idemo popodne u školu, da, to je tačno. Ta praksa više skoro da ne postoji. Ali, evo da uzmemo, recimo, ja imam porodicu, u braku sam već 9 godina, znači prešla sam sve moguće. Prosek je, da, ja sam neki jako loš primer za ovo društvo. Ne, nego si spremna da se miriš. Nisam, ne, zna, Aleksandra, jesam, u pravu si, ali sam spremna ne da se mirim, nego da o nečemu razgovaram. Dobro, to je u redu, to je dovoljno, to je najbolje. Kada pričamo o tom, eto, ja imam svoju porodicu, ja umem da prepoznam kod sebe taj osjećaj da sam pasivno agresivna, kada sedim i umusim se, što bi rekli, sedim na nekom svom mestu i umusim se i onda moja ćerka sedne ovako pored mene i kaže, što si nadrndana danas? Ja je ovako pogledam i kažem, nisam nadrndana, šta ti je? I onda shvatim da nešto, a ja nisam po prirodi pasivno agresivna, možda me hormoni rade, možda sam imala neki problem juče, možda imam ja neku neizvesnost. Kako objasniti svom detetu koji dođe tako, pošto deca to nazovu zapravo pravim imenom, što si bre nadrndana. Mislim, ona je to vrlo dobro videla, to što ja to ne vidim tako, jer mislim da nije tako, zapravo ja njoj svojim vibriranjem i načinom na koji sedim. Mali radari bre, mali radari, pa mali radari, nema... Tako je, ona meni vrlo jasno rekla kako osjeća i ja onda se osjeća, kažem, ja sine, izvini, molim te, u pravu si, nemam pojma šta mi je nešto, je li to u redu reći, detetu, ej, ne znam šta mi je, nešto mi danas nije dan. Ali ona je to tebe pitala, zato što je prethodno naučila tokom odrastanja da prepozna emocije, zato što si ti već njoj govorila, objašnjavala si, bila si emocionalni vodič, objašnjavala si joj šta je to, koja je to emocija. To se radi bukvalno od vrtića, kada dete ne želi da ide u vrtić, pa dalje. Najluđa je bila kad je onako imala neki 10-11 godina, pa je čula za PMS. I onda rekla, jesi ti opet u onom tvom PMS? To mi je bilo genijalno. Ali je čula, da, pričali smo o tome, izvini. To je poenta, da. Onda oni kada znaju da prepoznaju emocije, onda je to potpuno drugačije. Onda ona tebe pita šta ti je, a ti onda na to potpuno adekvatno kažeš i pritom i kažeš između ostaloga nisam dobro odreagovala, baš nisam bila okej, malo pre, htela sam da ti kažem ovo, a to ti je zvučalo kao da sam htela da ti kažem i to je super, jer onda nekako i pokažeš svoju pogrešivost i negde ona razume da svako ima pravo da pogreši, da se ispravi, da objasni kako se osjeća i onda je to nešto što garantuje upravo emocionalnu pismenost, a nadalje i neku emocionalnu stabilnost, što je opet jako važno. Ali sad kada govorimo o deci koji su mnogo mlađeg uzrasta, znači u onom periodu kada se u stvari mi formiramo kao ličnosti, a to je kada imamo vrlo malo godina, a to je upravo taj doživljaj, da dete u tom periodu ima doživljaj da se u stvari čitav svet vrti oko njega, odnosno da je ono... Jesu li deca egocentrična? Pa, u suštini na tom nivou da. To je ono što je poenta. Zapravo, to je već ono u prvoj godini života jeste baš poenta u tome da se nekako sve potrebe detetu direktno i ispune, a onda već kasnije postepeno počinju da im se postavljaju neke granice u skladu sa uzrastom i onda u stvari ono kada dete ima onu fazu negacije, kada mi kažemo šta se dešava, ima tantrum, pa ne znam, sad se to tako popularno kaže, pa to je u stvari kada se dete baca, kad je u otporu, neće, a onda se postavlja pitanje kao pa šta je sad sa tim detetom, zašto je ono u otporu, a u stvari ono samo reaguje na to da mu se sad postavljaju neke granice, ono nije naviklo da ima određene zabrane, naviklo je do sada da se sve vrti oko njega i sad na takav način reaguje, ali suština je u tome da nije to sad kao da je dete neposlušno, jer zaista postavlja se pitanje što ono logičan odgovor na određeno ograničenje koje do sada nije imalo. U suštini kada su deca... Na taj način mi deci pravimo toleranciju na frustraciju koja je potrebna u životu. Tako je. Samo što je point u tome da kada... Ja sam moram da mi ispričam, evo sad mi recite da li je to pogrešno, kada je moje dete prvi put to uradilo, ja se sjećam, to nikad neću zaboraviti, ja nije zaboravila ni ona. Ona je to uradila u nekom tržnom centru. Prosto sam bila zatečena jer nikad to nije uradila. Valjda i kad vide deca da ima tu nekoga okolo, oni čim ima nekih drugih ljudi, valjda osete da ti nećeš tu da reaguješ kako bi reagovao kod kuće, malo poguzi i to. I krenula je, ovako, legla je na pod i krenula ovo da radi. Ja sam jako pogledala, prekoračila i rekla, kad se smiriš, pronađi me. I samo sam nastavila svojim putem. I ona je ovako, i sklonila sam se iza ćoška u neku radnju i gledam je. I sad ona ovako, pa se sad ovako osvrće, pa ustaje, pa gleda gde sam. I sad mrtva hladna, nema ništa od besa, nema ništa. Mama, mama. Ja izađem i kažem, šta je bilo? Pa gde si? Kažem, pa evo me, tu sam. Ako nemoj to više nikada radiš, mnogo je ružno, baš ti bez veze to. Mislim, ja nemam, nemoj da misliš da se ja na to loži, to ti možda lupi, jesi lupio, pa lupi malo jače da vidiš kako boli. Ne znam kako kažem, da li taj tantrum treba preskočiti i ne reagovati na način šta radiš, zašto to radiš i tako dalje. Da, zavisno, opet ima još... I od prirode deteta. Važno, da, zavisi i od uzrasnog, od starosti samog deteta. Pa eto, 4,5 godine. Kada su deca mlađa, onda to ne mogu doslovno tako da razumeju. Ali opet je važno u tom trenutku sada da, opet ovo će bolje reći kolege koji baš rade sa decom, ali ono što eto možemo da kažemo ovde jeste da je tu važno da roditelj u stvari bude prisutan, da prvo da zaštiti dete da se ne povredi, to je ono što je suština, naravno ne da viče, ali zašto roditelji u stvari u tim momentima i viču i kažnjavaju decu? Prvo zato što imaju doživljaj da je to usmjereno na njih, on meni tera inat. Kako se to da kaže? Okoline, gledajte ljudi, vrat. Ali to je taj moment, ja sam loš roditelj. A kako biraju to kad su uviđeni, jao. Pa samo tad to i rade. Samo tada, kod kuće to nikad ne uradila. Nego vidi da se ja suzdržavam pred drugima. E ovde, sad ću ja. I apropo toga, ovo što koleginica kaže, to je suština priče, pitala si da li si ispravno, neispravno, ovo ono. Nema ispravno, znači da neko ima kuvar za roditeljstvo, on bi ga do sad napisao pa bi bilo super. Znači šta god da uradiš, koliko god da se trudiš, na kraju ćeš da pogrešiš. Pa ti radi najbolje što možeš i to je to. Mnogo bi gore bilo da si joj posvetila pažnju tada. Jel tako? Jer jednom, dva put takva pažnja, upravo to, to ti je kao kad dete, pa da. Kao kad dete, recimo, na primjer, ono nakašlje se dva put i kao ti potrčiš, a umeđu vremenu nemaš vremena za njega i ne znam šta. Nažalost, dolazi često do, ono, kako bi rekao, raznih, pa i boli me stomak i dolazi, mislim, do ozbiljnih poremećaja. Znači, mislim, kako bi rekao, znači, deca počinju da se guše, onda dolazi ta neka trema u nekom tinejdžerskom periodu koja ga dovodi do toga da pada u nesvest, ono, znači, anksioznost, vamo tamo. Hoću kažem, znači, ne treba to, mislim, kako bi rekao, ne treba to nekako nagrađivati, to ima ono potkrepljenje, pozitivno, negativno, držne, znači, ne treba potkrepljivati takvo ponašanje. Probaš da mu objasniš, ako ne možeš, mislim, Bože moj, ali nikako ne leći na tu rudu, jer ako jednom to uradi, gotovo je. To je ova priča o astmi i bol za majkom i ne znam, bla, bla, bla. Znači, to je kao ja sam kao plakao, mama nije bila tu, onda je mama došla tu, jednom, drugi put, treći put, ja imam astmu. Znači, to može sve iz glave. Da li je pasivna agresija često zapravo privlačenje pažnje? Znate, ono, ne znam da li ste ikada imali drugaricu u društvu, jednu, najčešće je drugarica, kad smo svi najluđi i kad se svi ludo zabavljamo, ona je tu sa dečkom, njoj odjedanput počinje da boli glava. I njoj odjedanput nije dobro. I ona odjedanput se ovako sedi se. I onda svi dolazimo da pitamo, jesi dobro? Da, da, sve je okej. Jel pasivna agresija takođe vid privlačenja pažnje na neki onako sumanuto, perverzan način? Izokrenut. Da, pa mogla bi da bude, zato što na taj način ipak dobijemo priliku da se neko ipak zainteresuje za to što ja sad kao plačem u sobi, ali nekako, bar moje iskustvo je da samo prvi put kad sam plakala u sobi, moj muž je ušao, posle više nije ulazio, mislim, upravo je gledao komediju i umirao od smeha. I onda sam prestala da plačem kao ovo tvoje dete na podu, razumiješ? Tako je. Tako da, mislim da možda možemo za neko vreme da postignemo neku pažnju time što kao, ma nije mi ništa, jel da? Sklonit ću se i to, ali mislim, ako imamo posla sa nekim iole inteligentnim ljudima oko sebe, mislim da vrlo brzo procene o čemu se radi, pa da baš ne možemo mnogo da dobijemo benefit od toga, što se tiče... Lako je tebi, tvoj muž bio profesor, mislim, pa on to razume, ali šta ćemo mi što nemamo muževe profesore? Psihijatrije, psihologije, čega? Pa kad je on kao profesor psihijatrije mene iskulira, onda možda mi šta rade drugi. Pa to ti kažem, razumeš. Drugi ne reaguje ni prvi put. Ja, ali moj muž nije taj. Moj muž je u fazonu, moja ćerka mu je par puta rekla tako, ja sam imala te faze. Idem, ne mogu više te zla, odlazim, idem da se šetam sama. I on je išao za mnom. On je upali auto, ide za mnom i Elena sela ovako i kaže, ti stvarno nisi normalan, ali si uporan, brate, ostavi, nek ide, bre, baš te briga. On kaže, ne razumeš. Jedino što imam u životu s njom je upornost. Tako da, Radomir je svaka čast. Svaka čast, da, da. Da, izdržuje sve moje faze i sad više to ne radim. Sad sam u fazonu, ajde bre, nemoj maltretiraš. Ali treba naći način da prevaziđeš tu svoju pasivnu agresiju. Ja sam to u nekoliko navrata u sebi osetila. Osetila sam upravo taj fit, kad tako uhvatim pa se umusim, pa ćutim, pa stežem zubima, dobiješ tu vrstu pitanja, pa šta ti je sad? A ljubavi, jesi li dobro? A to je zapravo potpuno pogrešna pažnja, zar ne? Ali samo mešamo, bojim se, mislim, ne znam da li će se koleginice složiti, ali meni tako nekako deluje, da mi malo mešamo narcisoidni poremećaj i pasivnu agresiju. Pasivna agresija jeste deo narcisoidnog poremećaja, ali nije, kako bi rekao, nije to to. Jer ova drugarica koja te stalno nešto kao svi se veseli, kao veselite se i to, a ona je kao mirna, ili recimo drugarica koja je stalno, ja što mi je bez veze kosa, a ti sad treba da je kao, ja, pa ne, super ti je kosa i onda je vas dva, 20 priča kako je super kosa, to nije pasivna agresija. Aha, dobro, to je ovo drugo. Da, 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 to je narcisoid. Dobro, nekako sam mi rekao, ja sam mislila da je to na taj način privlačno. Da, baš da bih ja htjela rekao, nije sve pasivna agresija. Okej, pa da, okej, pa ispravi me, ja zato mi služite. Ne, ovo što si pitala i što si napomenula, nije mi ništa, i ovo što si hodala dok te Radomir pratio, znam tu situaciju, to je pasivna agresija, to je školski primer. To je u redu, da. Ja sam uvek školski primer. To prvi razred osnovne škole. Kulturološki na ovim prostorima, kao moraš malo da se, kao malo, znaš, da se malo i femkaš, pa malo kao da odbijaš i tako dalje. Mi stvarno nekada šaljemo svojim partnerima pogrešne i potpuno zbunjujuće signale. Vrlo često. Se slažete? Evo, vas dve ste žene, a i Željkova mišljenje me zanima. Da li mi zaista... Ja sam negde žena, da nemam pojma. Da, dobro, ne bi rekla. Aj, znam te dugo. Samo mislim da dobro razumeš žene. Obožavam muškarci koji vole žene na taj način i razumiju ih. Jel imamo taj, malo smo naučene kulturološki ovde da to malo i kad se udidiš i kad malo nije mi ništa i malo da to zapravo nekako zbunjujuće za naše partnere? Da, to je uvek zbunjujuće i opet je to ta priča o tome da ne treba da direktno pokažemo ljutnju i da nešto partner treba sam da nasluti, i onda ako on to ne nasluti, onda je to u stvari ta reakcija, da, onda je to reakcija kako to nisi prepoznao i tako dalje. Mada da se ne zaustavimo samo na tome, ta pasivna agresivnost može da bude na raznim nivoima, između ostalog recimo neko nam traži neku pomoć, a mi svaki put nekako to eskiviramo. Na različite načine može da se u stvari pokaže ta pasivna agresivnost. Uvek kasnimo, znači tačno kada treba da se sretnemo sa nekom osobom i tako dalje. Apsolutno različiti su modeli kako se to pokazuje, ali jeste kod nas kulturološki da u stvari ne pokažemo one emocije koje su neprijatne, posebno ove koje su nam bile zabranjene, nego to idemo na neki, pokazujemo na drugačiji način. I ono što smo malo pre započeli u vezi sa decom i sa tim simptomima, to je nešto što, telesnim simptomima, to je nešto što je danas vrlo učestalo. Izuzetno ćemo učestalo vidjeti... Ovo što je Željko rekao, je li tako? Da, često ćemo vidjeti odrasle ljude koji ne pokazuju svoje neprijatne emocije, a u stvari reaguju preko nekog telesnog simptoma. I često se dešava, i onda ima to, recimo, da ih boli glava, da ih boli glava, boli stomak, imaju neke druge različite bolove, gušenje i tako dalje, a u stvari često se dešava da su oni tokom odrastanja upravo na takav način se komuniciralo u porodici. Možda neko ne bi obratio pažnju na njihov problem, ovako kada se nešto požale, ali kad im nešto nije dobro, onda se okupe, tu su mama i tata, ili recimo, često se to dešava i onim porodicama gde su roditelji imali sukob, a onda odjednom dete ima temperaturu visoku, onda su oni tu... Mama i tata se odmah vole i tu su... I to nekako oni i kroz odrastanje dobiju to kao obrazac. I onda recimo i kasnije bude to, boli me glava, sad je to znak da treba sad da... Dobro, žene iz drugih razloga često boli glava uveče, ali tako, to ćemo... To moram jednu temu. Sve više boli muškarce. Njih sad više boli nego žene. Bojim se. Stvarno? Da, da, pa otutka magra, svud reklame, čuda, ovo, nema niđe. I muškarce počelo da boli glava. Nema ništa, boli glava, opasno. Nego hteo sam jednu drugu stvar, 300 žene, pa bojim se da će biti likvidirano. Želim da kažem sledeće, znači, ima ono kad ti žena kaže kao... tip kao gde bismo da idemo, pa gde god ti hoćeš, i tako ti si smislio kao šta bi da jedemo, šta god ti hoćeš i to, a onda kreće posle toga jer je ona zamislila upravo to, ona je zamislila nešto, reci, to se zove ja govor, reci šta ti treba, mislim lepo bi bilo. Ali vidi bre Željko, nekad stvarno volim da on kaže ajmo ovde, idemo tu ići, iznenadi me, to je to, ne radi se o tome da ću ja sa njemu kažem. Ali dobro, jel mu popiješ krv posle kad ti iznenadi ili... Ja njemu pijem krv stalno, zato dobro izgleda da ne pijem krv, malo sutra mi izgledalo ovako mlađe. Mislim, on je 14 godina mlađi od mene, razumeš, pa ne može, on siroma čovek ostaje... Sreći ima dosta tu krvi. Da, ima, tako je, tako je. Kažu da je jedna od takođe manifestovanja pasivno-agresivnog ponašanja prebacivanje odgovornosti i preuzimanje uloge žrtve. Je li to takođe česta manifestacija pasivne agresije? Pa jeste, baš vrlo česta, možda jedna od najčešćih, uz to ignorisanje vrlo često opet naučeno rano, mislim možda bude i po modelu, ako smo gledali da se majka tako ponaša, što je vrlo često, jer sad opet ako pričamo o to kulturološki, sad vrlo retko su žene, ne znam da sam sad rekla tačno, da su žene retko otvoreno agresivne, zato što sad imam neke žene u glavi pa mislim da i nisam u pravu. Na primjer mene. Ne. Mada ti znaš da uvek neke dijagnoze dobijam. Aha, dobro. Ali opet je nekako... Ne, u prošlosti žene nisu bile otvoreno agresivne. Možda su sada devojčice agresivnije nego dečaci. Da, baš se mnogo promenilo, zato sam i zastala. Da, ali ajde pričamo o našim vršnjacima, da, o ljudima koji gledaju ovu emisiju. Da, pošto s obzirom da je za ženu mnogo, mislim, nije toliko socijalno prihvatljivo da bude otvoreno agresivno. Šibamo na ulici. Jeste, i uopšte i da kaže. A na kraju krajeva i muškarci, opet se sada to malo promenilo, ali pričamo o našoj generaciji, i muškarci na Balkanu su dosta agresije neki imaju u sebi. I to znamo što se zadeša i ni Srbija, Beograd, i znamo, mislim, i statistike, i čitamo novine i tako dalje. Tako da su nekako žene i naučene malo da budu submisivnije i tako smo naučili u kući od majke i babi i tako dalje. Tako da je ta pasivna agresija prosto jedini način. Ona se učuti, ignoriše, ćuteći stavlja supu, ćuteći skida, ćuteći pegla, možda pusti koju suzu, odradi sve u kući, ali ne komunicira. To je često jedini način na koji ona može njega da kazni. Ako sad pričamo o tome partnerski. I onda svoj psihički bol, sad ovo što je pomenula Irena, psihički bol, s obzirom da nije osvešćena u tom nekom psihološkom smislu, jel da onda svoj bol, taj psihički bol prevodi, jel da, u taj simptom, onda somatizuje, onda je tu 1000 simptoma raznih, imamo te neke psihosomatske target organe, kao što mislim da prilike ljudi znaju, koža, štitna, želudac, stomak, jeste, srce, jajnici i tako dalje, onda tu bude raznih nekih simptoma, često boli glava, leđa, neki nespecifični simptomi, raznorazne upale, mislim, svašta nešto tu može da bude. Ne dođe do štitne žlezde i tu je kraj. Štitasta žlezda je najviše strada, da. Da, to, to, kažu da je to sve neizgovorene emocije, neizgovorene ljutnje, neizgovoreni strah. Ali sad, mislim, šta hoću da kažem, sad ona žena realno ima silne probleme i raznorazne bolove, jer svašta nešto potiskuje i somatizuje, sve ide u taj simptom. Sada tu nije ti tako teško preći u tu ulogu žrtve u smislu ja zbog vas tako, tako i tako, vi meni ovo, ja vama ono i tako. To tako sve ide jedno. Nadograđuje se lako jedno drugo. Mi sad ovde kad to tako taksativno pričamo, pa to sad izgleda nešto da pričamo neke ozbiljne stvari. Ali zato, da. Nego mislim da je važno da pričamo ovome, zato što, evo, ovde imam većinske žene, gospodin sluša i misli se o sebi, jao, koliko mi puta žena rekla nije mi ništa. Ne, tako mi se ovako kad razložimo, pa mu damo ime, pa to nešto... A dobije neke... Ali vidim, moram da ti kažem, čim dođe do psihosomatskih poremećaja, to onda jeste ozbiljno. Čim tebe krene nešto da boli, čim neki organ strada, znači da je to vrlo ozbiljno. Ja često volim da kažem svojim pacijentkinjama kad dođu i kad mi ispričaju svoju priču prvi puta, vidim da je vrlo neadekvatan muž i da imaju neki jeziv brak, i da ne znaju šta će, ja im uvek kažem da imate 3 puta iz mog ugla, ja to stvarno mislim, a to su psihijatrija, kažem, evo već danas pričate sa psihijatrom po ovom lepom vremenu, imate endokrinu, ako već niste stigli, vrlo često već kažu da im je poremećena štitna žlezda i onkologija. Imaš 3 puta. Iz lošeg braka imaš 3 puta. Ali, ja se izvinjam, ali to je problem što vi kad postavite ljude pred takvu neku stvar, onda oni bilo šta da odaberu, oni će reći da ste vi uzeli njihov volan i da ste vozili. I onda, ne daj Bože, kad bude nešto kao ti si vozio moja kola. Nisam, druže, ja vozio, ja sam ti pokazao, kako bi rekao, šta može, a sad ti šta si odbro. Tvoje da preozim. Pa mislim, žao mi je. Da. Željko, ajde ti kao danas jedini muškarac u studiju sa onim gospodinom tamo, dobro, imamo kamermane, oni gledaju kameru i u fazonu su, ja sam odvijem kući, ko šta me čeka, ili žena skuvala ručak ili nije. Dobro, još malo. Ajde da te pitam nešto. Kada žena... To naše čuveno, kad ih je pitaš, jel si dobio te odgovore od svojih devojaka, žene, čega god, ti je pitaš, ljubavi, šta ti je? Ja ti kažem, nije mi ništa. Pa jeste, pa pite me još 12 puta. Tako je, i onda kao, ostavi me na miru, a u stvari svaka pora vrišti, dođi zagrli me, reci. Pa ne, ima u onoj staroj dobroj knjizi Oktobarfest, u filmu nema, ali u knjizi ima kao, ajde pite me još jednom da ne bude da sam odmah pristala, tako da, aha, znači, to je suština. Ajde, kaži muškarcima kako da reaguju na tu, jer žene zaista, ja znam to po sebi. Umesto da mu kažem, idiote, dođi vamo, zagrli me, reci, ja ću biti sve u redu. Ja tu pravim dramu koja traje, pa traje. Ali zašto ne bi to rekla? E, to je, vidiš, to je isto ovo naučena submisivnost. Znači, ti si naučena negde istorijski, pa je to postalo genetika i ovo. Ono da kao ti ne možeš da izraziš svoju želju. Što ti ne bi izrazila svoju želju? Mislim, on očekuje od tebe želju. On se gleda u tebi i ti kao, ne, ne, nije mi ništa. Ali reci mi šta ti je, ne, ne, nije mi ništa. I sad on posle 27 puta će da upali utakmicu, dobro, nije ti ništa. A to me tek dodatno izvede iz takta. Pa onda mu reci, pa reci. Ne, ne, najjača fora, pa znaš, pred spavanje kad se s nekim posvađaš, sve to ovde žene znamo kako to izgleda. Kao, sad ćeš ti to da isteraš u krevetu i on te pita, dobro, hoćeš da pričamo? Ne, nemamo o čemu da pričamo. Dobro, reci mi o čemu se radi. Nije mi ništa. Se naravno čovjek okrene ti dupe i zaspi. Pa šta ćemo? A ja onda palim svetla, ustajem. Ovako ustajem da ga... E sad nećeš da spavaš. E sad nećeš da spavaš kako... Pošto me nervira što možda spava dok se ja ljutim. Jao, to me ide na živce strašno. Jeste, jeste. Kako bre možete da spavate dok se žene ljute? Pa čekaj, pitao te 7 puta, nema ni on čovjek živaca doživotno. Bravo, molim vas ne trošite. Ja govor je vrlo dobra stvar, mislim, vrlo je teško. Ljudi se plaše iskrenosti i znaju da često iskrenost, čak i kod najboljih prijatelja, kad nešto iskreno kažete, pitanje šta će da bude. Jeste, ali je... Zaista je ono, honesty is the best policy, to je najbolja varijanta, znači pričaš iskreno, to što meni treba, to je to, to i to. Druga stvar, nemam pojma, sad klinci mi skaču po glavi, ti si došao s posla i to, ja sam ceo dan s njima, izađite bre napolje, doviđenja, hoću 5 sati za sebe ili 5 minuta za sebe da nešto uradim, to je bolje reći nego... Ne, ne, nije mi ništa, evo ga ručak, sad će to sve ovo, mislim, razumiš? Znači, prosto pogrešno je, jer onda dolazi, znači, gomilaće se, na kraju će doći do konflikta i onda kao, ona je otišla, zašto je otišla? Pa ne znam, ništa je nije falilo, a njoj falilo 7 godina prethodnih katastrofa. Znači, to je pojenta. Pa da li što bre nije rekla, što ja ne kažem, što ona izgovorim? Jer možda taj mučenik čovek od koga je otišla bi svako njeno što ti kaže želju ispunio, nego ja sve očekujem da njemu, kako ti kažem, se javlja, da on to sam treba da zna. Pa ne može da zna dok ne kaže, naročito ne muškarac. Žena bi možda i znala. Pa dobro, to ste, vi ste krivi, zato što 2 godine ranije sazrevate, ali aj sad da ne uključujemo ovaj Nigera u cijelu... Znači, kao ćeš kažem, pokrive nešto sad. Ne smem ja, ne smem ako krenem da ne smem. Napašće me. Ne, ja prihvatam svoju krivicu potpuno. U tom delu vrlo sam objektivna i trudim se uvijek da budem objektivna i da budem iskrena. Na kraju sam naučila da kad me nešto stišće, steže, kad se osjećam loše, da ili kažem nemam pojma šta mi je. Evo, ne znam šta mi je, toliko mi je nešto danas teško. Ne, ništa nisi ni ti uradio, niti si ti ćerko nešto radila, naprosto se ne osjećam dobro. Je li to legitimno reći? Potpuno adekvatno, potpuno adekvatno. Sad se postavlja samo pitanje kako neko ko recimo svaki dan svedoči nečijoj pasivnoj agresivnosti i treba da se postavi, šta da radi taj čovjek? E, bravo. To je ono što je drugo pitanje. Šta da radi mučenik taj? Ili mučenica, ima i muškaraca pasivno agresivnih, ima i... Itekako ima, samo nekako to je ono što je socijalno prihvatljivija agresivnost kod muškarca, pa recimo muškarac može da, on će isto možda da će uti i da kaže isto možda nije mi ništa ili neće ništa da odgovori, ali će da izađe zalupi vrata, na primjer, ili tako, i to će biti nekako socijalno prihvatljivije, a i to je isto vid, isto pasivne agresivnosti u smislu ovog ćutanja prethodnog i tako dalje. Ali kako da se postavimo u situaciji kada provodimo vreme pored osobe koja je često pasivno agresivna. Možda je u redu prvo da nekako u komunikaciji prvo se postavimo tako da tu osobu posmatramo kao ravnopravnu sebi. Dakle, i ti si ok, i ja sam ok u ovoj komunikaciji. I vidim da čini mi se da se osjećaš tako i tako. Žao mi je što ne možemo nekako više o tome da komuniciramo. Da li bi želao nešto da mi kažeš da detaljnije o tome ili prosto da krenemo od toga kako se mi osjećamo u vezi sa tim. Gledamo takve. Tako je, da, osjećam se... Baš mi je problem to što voljela bih da ti na neki način da ti pomognem da budeš zadovoljnija u ovom trenutku ili voljela bih da saznam o čemu se radi. Šta god u tom smislu, da li bi mi nešto detaljnije rekao o tome. Nije loše u tom trenutku nekako pozvati tu osobu na to da može da nam kaže i da ćemo biti okej sa tim što ćemo čuti. Ali je jako važno tokom komunikacije da sve vreme vodimo računa da nikada ne etiketiramo biće te osobe. Nekada će neko biti... Ti si pasivno agresivan. Naprimjer, da. Jer to je nešto što će svaku zatvoriti vrata komunikacije. Pa u krajnjoj liniji, čak i to kada nekom kažemo što si ti ljut? Naprimjer, i to može isto da bude problem. Ema, izvini, baš toliko da mu cinculiram, pa neće moći, razumeš? Pa neke stvari moraš i da nazoveš svojim imenom. Da, u redu je. Okej, ne moram ja da glumim psihijatra, da mu kažem ti si pasivno agresivan i ti se projektuješ. I ja to kad čujem kad žene izgovore, ona se stalno projektuje, a ni sami ne znaju šta to znači. Prepusti to, nek ide na psihoterapiju, pa nek mu to kaže psihoterapeut. A nemoj ti to da mu govoriš. Nađi način da to hoćeš da kažeš. Nađi način da komuniciraš. Da uspostaviš komunikaciju. Sad zavisi ovo recimo što si ljut, to možda možemo da kažemo neko ko nam je u kući, ali je problem kad to kažemo... Ili na primjer što si nadrndana, što bi rekla moja čerka. Ali je problem kad to kažemo nekom ko nam je nadređen u firmi u kojoj radimo i tako dalje i ko nam nije blizak. Ali može da bude, ja se izvinjam, može da bude i okidač, jer ti ako nekom priđeš sa idejom što si ljut, hoće da ti objasnim sad što sam ljut. I onda krene. Tako da treba paziti. A ovo, apropo to kao, ne znam, projektuješ se, ne projektuje. Znači, kako bih rekao, sad je dostupno gomila informacija, sve knjige ovog sveta i tako dalje. Problem je u tome, mislim, evo, mi smo svi prošli tu priču kad mi učimo patologiju. Prvo i osnovno je u svakoj bolesti vidiš da si ti taj. To je to, kao evo mene ovdje, majke mi. I ovo, evo mene. Tako da ne treba baš preterivati sa čitanjem. Što bi rekao Dimitrija. Pa mnogo je lakše otići ovako kod nekoga ko će ipak to malo da profiltrira, naravno treba naći psihoterapeuta spram sebe. Ali uvek nalaziš ko ti odgovara, kao i kućnog ljubimca. Znači nije to nikakva razlika, to je otprilike ista priča. Aleks, jel možemo uopšte... Može li se pasivno-agresivna osoba, a ne mogu kažem izlečiti, glupo je reći, ali eto, može li izaći iz tog svog modela ponašanja? Može se može ako hoće, naravno. Dobro, ako hoće, vidi, narcisoidna osoba ne može i neće nikada. Pričamo o pasivno-agresivnim osobama. Mogu li to da osveste i mogu li izaći iz tog modela ponašanja? Pazi, ja mislim da oni to sami nikad neće osvestiti. Ako ikad krenu na psihoterapiju, neko će ih uputiti na to jer im je teško sa njima. Ono što im je sigurno isto jasno, to je da koliko je teško nama sa njima, toliko je teško i njima sa njima, sa samima namima, bio nešto. Da je to. Bilo nešto skoro, da. Tako da ako im se na taj način, možda sad razmišljamo o nekom načinu psihoterapiji kako bih im prišla ili kako prilazim, ako bi se na taj način to provuklo u smislu nije to što vaša partnerka ili partner to želi ili zahteva, vama će biti lakše, odmorit ćete se, to je jedna moć, kad naučite, to je jedna velika moć, kad naučiš asertivno da komuniciraš, naravno objasniš što je asertivno, znaš mene, ne gađam se tim terminima, sve to lepo objasniš, tako ćete se osloboditi, toliko će vam biti lakše. Da pričamo o tome šta su te ja poruke, ti poruke. Zašto kad nekom kažeš ti si ovakav i onakav, to je potpuno biološka reakcija. Jer ti kad kažeš nekom znaš ljubavi, mi smo se dogovorili da jednom središ sudove ti, jednom ja. Ja vidim da ja 5. put već to radim. Nemam ništa protiv. Ja ću i danas to da sredim, samo da znaš, ne osjećam se baš dobro što se ne držiš dogovora. Ničim ga nisi uvredio, preneo si poruku, rekao si kako se osjećaš, sad ja onda uvek kažem, taj može da odreaguje normalno i nenormalno, to više nije do tebe. Znači, ako na to odreaguje nenormalno, treba da ga baciš odmah. Ja to uvek kažem, kad se na takvu poruku koja je potpuno usaglašena, verbalno, neverbalno, ovako, onako, lepo kažeš sve, one ko odreaguje nenormalno na to, mislim da je to neka vrsta psihopatije u pitanju. Uglavnom će normalna osoba da odreaguje normalno. To je znači jedan način koji bi bio asertivan, nešto što mi zovemo asertivno, to zauzimanje... Prihvatljiv. Pa, zauzimanje za sebe, da kažeš kako se ti osjećaš, a da ne povrediš ovog drugog. Okej. Ali, recimo, agresivan način je, ti je delo, jer ti je ličan idiot, jer ti viš da sam ja ovde neki debil. Sam ja vama sluga, bre, ovde. Razumeš. Obično to tako izgleda, jer se nakupi. To sad onaj fenomen ekspres lonca, jer smo mi često na toj klackalici pasivno-agresivnoj. Ili pasivno pa prelije. Znaš, ono, one stare pumpe. Pasivno pa prelije. A u suštini ima i nešto između. I ljudi dožive... Sada i nama je to poznato, ali ljudi dožive neko prosvetljenje kad im kažeš da ima nešto između. Jer oni su naučili ili ovako. Da, zato što smo stalno crno-belom. A ima i siva zona. I to zaista bude oslobađajuće. Zato kažemo, postoji pasivno, agresivno, pasivno-agresivno, jel da, ko nema snage za agresivno ili je tako naučio, i ta asertivna komunikacija. I kad ti sad njemu kažeš to, kao na prvi način što sam rekla, ti ga nisi uvredio, on nema reakciju, on ne... Ne brani se. Ne brani se, njemu ne svetlucaju amigdale u mozgu na strah i na borbu, on je u fazonu, ako je normalan, jao, izvini, molim te, da, ja ću to da sredim, na primer. Ali ako ti kažeš, slušaj bre kretenu jedan, bre peti puti bre perem ove sudove, on je momentalno napadnut, on nema vremena ni da razmisli, on je napadnut. Napad ide u odbranu. To je biološka reakcija. Ja bi tako, pa svako od nas bi tako reagovao. Ali toga nismo toga svesni, razumeš? I eto ti je svađa. E onda se izvade i sudovi od juče, i ovo od prekjuče, i prošlo letovanje. I šta mi je tvoja mama rekla pre 5 godina. I majka, i sestra, sve. Jeste, ne gomilajte, ekspres lonac služi samo za kolenicu i za supu. Bukvalno. Ima to prosto, ja se izvinjam, sad kad slušam ovo, ima prosto jedna varijanta kako ja objašnjam klincima generalno, znači između ostalog to ja bi imam potrebu za bla bla bla, ali kad dođemo do toga, znači već je čovek onako, krenula je ta amplituda, ti si već besan, a ti stalno, to kad si rekao, a ti stalno, gotovo je, ti si rekao njemu, ti si stalno kreten. Ti treba da mu spakuješ da je povremeno kreten u nekim situacijama i onda, to se pakuje. Kako pakuješ to u bombonicu? A kada ti uradiš ili kažeš to i to, konkretnu stvar, onda ti povrediš ovu moju potrebu, a nema razloga da te ja razumem. I gle čuda milina. Prođe nekad, majke. Mnogo je ozbiljno ovo. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo sa vašom omiljenom temom. Dakle, ova komunikacija o kojoj ste vi pričali, asertivna komunikacija, ali to ima negde da se uči? Ima, ali da? Samo da ne čitamo mnogo. Nemojte mnogo. Nemojte da vas Google leči i tako dalje. Došli smo do jednog... Meni mnogo žena piše na socijalnim mrežama i pošto vodim ovu emisiju, evo već 3. godinu, sad već gledaju to na YouTube-u, pa sve pronalaze šta bi mogle novo i mnogo njih želi da pričamo o... Mi smo hteli da kažemo prevari, ali si ti to kada smo te zvali u emisiju jako lepo nazvala, to je neverstvo. Izgubili smo tu, jel da? Neverstvo smo toliko izgubili iz upotrebe, sve je prevara, ovaj me je varao. Da, ali neko možete prevari za pare, a neverstvo je potpuno druga vrsta, kako bi rekla, odnosa. I želela sam da pričam sa vama o tome, prvo, šta je neverstvo? Drugo, kako se od njega oporaviti, koliko je potrebno, šta je sve potrebno izaći iz toga. I treće, šta je to što nas u neverstvu najviše boli. Naime, moja Milijana i ja smo sedeli i tako smo razgovarale kako ćemo ovu temu uopšte razradimo. I onda smo došli do toga da čini mi se, evo kad pričamo o ženama konkretno, mislim da žene najmanje bocka taj fizički odnos. Jer ima muškaraca koji plate, jel tako, ženu koja se time bavi, ona dođe, oni to obave i ona ode i tu se sve završilo. Nekako čini mi se da žene to možda preko toga mogu vrlo jednostavno da pređu, ok, imao je potrebu neku, naravno ćemo se napiti krvi, ali ok. U neverstvu koje podrazumeva, znači, mi smo prvo morali da komuniciramo. Ja sam prvo tebi morao da priđem iz nekog razloga. Onda je tu došlo do neke komunikacije, pa smo onda razmenili neku reč, neko piće, neki dodir. Onda sam ja tebe poveo, pa je žena nazvala, a ti si rekao, evo ljubavi, idem da spavam, a ova žena je bila pored tebe. Znači, ona se meni smejala dok sam ja tebe zvala na telefon. Znači, ona zna da ti imaš... Pa ne, ozbiljno, mislim, ja kad razmišljam o tome, mislim da je to najgori aspekt neverstva. To sve što se desilo mimo seksa. se slažete sa mnom? Znači, kontakt, pa smo onda razmenili brojeve, jer to kad se tako desi, najčešće razmenimo i neku poruku, pa ti onda ona pošalje poruku dok smo nas dvoje zajedno sedimo, pričamo, a ti gledaš ovako telefon, odgovaraš, ja mi pričamo o tome gde ćemo da idemo na letovanje. Znači, ta komunikacija koja, kako bih rekla, prati seksualnu aferu, jer čini mi se za žene naročito, ne znam za muškarce, evo ti si muškarac pa ćeš nam to objasniti, ja i vas dve verovatno radite sa ljudima, mislim da je to najbolnije u universtvu. Kako je tvoje iskustvo? Da li kod žena konkretno, žene sa time imaju najveći problem? Sa tim pratećim, kako bih rekla, stvarima koje prate jedno neverstvo. Znači zavera, skrivanje, laganje, da ti se neko, što kaže jedna moja drugarica, nemoj bre to da radiš sa ženama koje poznajem bre, da idem tamo, da mi se smeju svi. Taj osjećaj da svi znaju, a da ti ne znaš, to je jeziv osjećaj. Da, ima svoje ime, zove se izdaja. Izdaja može da bude sama po sebi bolna i da ne uključuje neverstvo. Naprimjer, ti živiš s mužem, on sve vreme ima neke pare, neki fond sa strane i kupi neki stan za koji ti ne znaš. Mada sad više to ne može. Sad je to u katastru. Sad dovede kod zada. Sad u katastru nekako rešta. Mada dobro kupi na mamu, na sestru. Jeste, ali to može. To rade muškarci, da. Ili, ne znam, daje, ne znam, ili pomaže sestru akri od žene, ili šta god nešto. Mislim, može da radi neke stvari koje nemaju veze sa neverstvom i isto se vrlo teško kroz to prolazi kad sazna jedan od partnera. To je izdaja. A neverstvo samo po sebi uključuje i tu izdaju koja je jako bolna, jer mi neko radi nešto iza leđa, ko mi je jako blizak i ko me verujem jeste, i plus dodatno taj bol da neko uzima nešto moje i da neko, to je sad mislim toliko kompleksno da sad tu svašta ima i mislim izuzetno je bolno. Ulazi moju intimu, narušava moj... A da, pitala si me da li žene, pa znaš šta, ja razmišljam kao ti, intimno razmišljam kao ti, da mi taj fizički kontakt ne bi sad toliko kao nešto značio. Ali znam žene kojima i sam taj fizički kontakt što god daje, kako god daje, vrlo to teško doživljavaju. Čak znam žene koje izuzetno teško doživljavaju kad uhvate muža da gleda porno film iznenada, mislim ne iznenada, nego bez njenog znanja ili da prati... Da, mislim, kako da kažem, prosto zna ono iz prakse, u praksi. Ali to je ova povreda, ovo što je Goca krenula da priča, to opet dolazimo do toga, znači mešamo nešto što je posesivno i narcisoidno sa nečim što je prirodno i normalno. Šta je prirodno i normalno, šta je posesivno i narcisoidno? Da, znači suštinski, znači nije poenta prevare da li tebe neko prevario fizički, da li se čuo, nije čuo, dopisivo i ovo ono. Tog trenutka kad je njemu glava s drugom ženom ili kako bi rekao, s drugim muškarcem, gotovo je to. To je gotova priča. E sad šta je poenta? Poenta je u tome da treba prevazići, znači ta emocija koju mi gajimo kao zbog koje se mi kao ne znam kako nešto volimo i to traje godinu i po dana. Znači ta hemija, to traje godinu i po dana. Šta se desi iz te hemije posle, to je pitanje. Ako se nešto desi, Bogu hvala, desilo se i tako dalje. Suština prevare je upravo to u glavi, a ovo sve ostalo, znači, pored mene, kako je on mogao ili kako je ona mogla, pa šta će, pa ovo, to je već, kako bi rekao, drugi poremećaj. Nije to, i to je ta posesivnost do koje dolazimo sad sve češće. Ne, uopšte se ne, ja razumijem šta ti pričaš, ali da ti kažem nešto, opet ti pričam, većina žena uopšte nema problem s tim kako je pored mene, jer vidi kako sam ja lepa, kako sam ja ovakva, kako sam ja onakva. Mislim, na kraju odgovor može biti vrlo jednostavan. Dala mu je nešto što mu ti ne daješ. Možda mu je dala neku toplinu, možda mu je dala vrhunski seks. A možda je to ovi pornići. Kako god, nije bitno, postoji odgovor. Ali, taj moment, te, kako bih rekla, obmane stalne, tog laganja, tog osjećaja da si... Ali bi ti bilo lakše da ti kaže? Znaš onu, ima recimo Chasing Game je odličan je film i to i sad on nju smara sve vreme kao reci mi i na kraju ona njemu kaže dobro, bila sam sa 37 ljudi u posljednjih mesec dana i je srećen sam i on odlepi. Mislim, znači... Da li bi bila srećnija da mi muž prizna? Ne, nemoj molim te, ne. Pa ne, zato kad... Ne, ali budi dovoljno, vidi, ja mislim da svako od nas... dobro, možda ja ne mogu jer sam kao javna ličnost, ali većina nas može da sakrije neverstvo ako to želi. Može ako ne ulazi ono sad, nemoj da se ljutite, ali kao kokošinja. Znači, da li je to 5 drugara ili 5 drugarica, to je isti fazon. Znači, ako sam ušao sad sa ovim, onda mogu i sa ovim i sa ovim i onda tu je. Najčešće, nažalost. Ja pričam o tome da apsolutno ne bolite ono što ne znaš. Naravno. Ako to muškarac uradi, i ako ja to nikada ne saznam, ne, nemoj mi nikada reći, jer si se to znači da si toliko to, da ti to ništa nije značilo čim ja nisam saznala, a mislim da sam dovoljno senzitivna i dovoljno osetljiva da bi provalila se nešto dešava, da je tebi to značilo. Ma značilo, ne značilo, ti si prevarena. To je ono što pokušava da naglasim. Ko je prevaren? Pa ne, nego, ma ne, mislim. Nego, govorim ovako, znači, kako bi rekao, ja imam možda taj malo staromodni pristup, zaista, znači, onog trenutka ako misliš da ti je negde drugde nešto bolje, idi, brate, tamo drugde. Tako, ja se slažem s tobom. Nemoj meni krv da piješ. Pitao si me da li bih volela da mi neko prizna. Ne, ne bih volela. Jer muškarci, za razliku od žena, mogu da imaju sada neku vrstu, ne čak ni da mu je bolje, nego naprosto dosadno mu je. Promena. Dokazivanje samom sebi. Ja se izvinjam, zar nije žena spremnija, kako bi rekao, da uđe u bilo kakav odnos nego muškarac? Muškarcu treba priprema, drži, ne daj. Često sam bio sa Aleksandrom ovim Miloševićem, ovim profesorom i to. I on objašnjava učenik, kako bi rekao, žena manje više, kako bi rekao, može. Fizički može kad hoće. A ne, ja ne mislim da muškarci više varaju od žena, odmah da se razumemo. Uopšte to nisam rekla. Daleko od toga mislim da su tu egal. Ne, tu je egal, ali pričamo o osjećaju. Ne bih voljela da saznam, jer ako nisam saznala, znači da si se potrudio da ja ne saznam, da si me dovoljno poštovao, znači da nisi to radio u svom kokošincu, da si, jel me razumeš o čemu pričam? Sve u redu, da. E, to je to. Da li žene upravo to boli? Sve ovo okolo, te propratne. Znaš, sad ja da znam da se on s nekim dopisuje i da kao mora da laže nju, laže mene, gde ide i tako dalje. Vidi, to je jeziv osjećaj. To boli i žene i muškarce, izuzetno, i to se najbolje vidi kada ljudi ostanu sa nekim ko je prethodno priznao preljubu. Prevaru, okej, neverstvo. Ili recimo neverstvo, da, ili prosto osoba je saznala ili je čovjek sam priznao da je to učinio. Da li treba priznati, to je još jedno pitanje. Želim to da mi kažete, okej. Nikad, ali zavisi kad. Dobro. To priznanje samo po sebi jeste jedan vruć krompir koji direktno bacamo u ruke onom drugom. E, ja sam te prevario, pa sad ti raditi s tim što znaš, jel? I sad sa tim se nešto mora raditi. Znači, to priznavanje ima smisla samo onda kada smo jako sigurni da smo spremni na ozbiljnu promenu. I generalno ono što ćemo vidjeti kod ljudi koji su ostali u braku, a da pritom znaju da ih je ovaj partner prevario, tu jeste taj problem stalnog vraćanja i preispitivanja. Ali upravo to, ne kako si ti mogao pored mene ovakve da nađeš neku drugu, što nekada žene izgovaraju, ali da se razumemo, i muškarci naravno, ali da se razumemo iza toga upravo ide preispitivanje, šta nije dovoljno dobro kod mene, kakva je ta sad druga, kakav je taj drugi i tako dalje. Znači, tu u stvari ide jedna ozbiljna nesigurnost, ali stalno to preispitivanje o detaljima. Zato što često se dešava u stvari da osoba ostane u braku sa osobom koja je učinjela preljubu, ali onda preispituje sve detalje, želi da zna, a to u stvari samo dodatno produbljuje problem, dodatno boli. I ti vizualizuješ to već, vidiš tu sliku. I onda bukvalno su to sad različite vizualizacije, problemi, i onda dolazimo do toga da nekad oni dođu na partnersku terapiju, što je odlično, jer je to zaista dobar put ka tome da se to nekako stavi u neki kontekst. Međutim, ono što je problem, često ljudi kada ostanu nisu spremni na posljedice i na promenu, jer taj odnos... Može li taj odnos ikada više biti isti? Ne može nikada bude isti, to je sigurno, a da li uopšte može da ostane... Zašto onda ljudi ostaju takvi odnosi? Da. Stvarno me zanima. Da, ljudi ostaju prvo zato što nekada imaju strah od toga da izađu iz odnosa i plaše se šta to sve dalje nosi. Nekada prosto ni ne veruju da je moguće da se to dogodilo i zaista nekako i dalje se nadaju tome da je moguće vratiti taj odnos na nešto staro. Strah je tu najčešće glavni strah od gubitka, ja bih rekao. Da. A i od nepoznatog, znaš, menja se sve, menjaju se prijatelji. Ovo je nešto na što sam navikao, to kao kako tako nekako funkcioniše, ako izgubim taj svetionik, gde da nađem sledeći, kako se ono beše poziva neko na piće, držne, mislim, ima tu sad. Ko će mene sada i tako dalje, a i opet neko pokušava i da to sakrije, da se to ne zna, da to ostane tu u krugu porodice, da niko to drugi ne zna jer je to doživljava kao sramotu. Ali ono što je problem, stalno to vraćanje, jer mi u stvari šta se dešava sada, onaj ko je učinio preljubu u jednom momentu kaže dobro, ok, ajde da više ne pričamo o tome, a onda ova osoba stalno vraća, pa da, čekaj, ali kako si mogao, koliko, tako da. A zašto? I to je sad vrlo delikatno i u partnerskoj terapiji je to vrlo delikatno, jer ono što mi tu moramo da uradimo kao psihoterapeuti, to je sad da to nekako da umirimo, da stavimo u neki vrlo jasan kontekst. A koji je to kontekst? Pa normalno je da će osoba koja je povređena u toj situaciji da se vraća i da pita i ne možemo da kažemo, sad ti više ne smeš to da spomeneš. Da. S druge strane, oni moraju vrlo jasno i vrlo dobrovoljno da pristanu na promenu u odnosu, jer samo promena je moguća. Naravno, pod uslovom da je ta veza završena, jer dešava se da nekada ljudi dođu i na partnersku terapiju, a da veza... A od ovo sa strane fercera sve ono imamo da... Tako da prosto, a da je pritom to povod. Drugo, mislim, nekada jedna osoba ne znam prosto za tu predlogu, pa je to drugačije, da, ali govorimo o tome da kada dođu baš zbog... na terapiju kako da ostanu, da prevaziđu neki. I to je ono što je sad poenta, mi sad treba da definišemo recimo da osoba koja je povređena u toj situaciji ima pravo u početku, ne znam, da pošalje poruku, da zatraži prosto kao da zatraži hitnu pomoć. Potrebno je nešto, ali da definiše šta je to što je potrebno. Dakle, nije toj osobi potrebno da sazna koliko su se puta vidjeli, gde su se viđali, šta je bilo kad je ta osoba bila odsutna i tako dalje. Nije to potrebno. Potrebno je neka potvrda njihove povezanosti, ljubavi i tako dalje. Da se vrlo jasno definiše šta je to što je potrebno, na koji način, i to tako jednostavnim jezikom, da to bude sve merljivo. Mi kažemo uglavnom ovako, svaki cilj koji postavimo treba da bude tako merljiv, tako jasan da ga razume dete od 8 godina. Tako da, kad tako definišemo, onda bude mnogo jednostavno. Ali kad tu dođe, da, slažem se. Aleks, gledaj sad ovo. Sedimo moja Mili i ja kažem, vidi ovako. Ona kaže, dobro, bi ti oprostila prevaru? Ja kažem, oprošteno mu je odmah, unapred. Jer oproštaj mene ne košta ništa, meni će samo da bude lakše, to je nešto što je prirodno i normalno, mislim da nekome oprostiš prosto radi sebe. Međutim, ne znam da li bih zaboravila. I u tom smislu, nisam sad, evo iz ovih cipela kad me pitaš, nisam sigurna da li bih ostala u braku sa tim čovekom. Jer ga previše volim, previše sam vezana za njega, previše mi je to izdajnički da to uradi. Ali... ako bih odlučila da ostanem sa njim, mi bismo to istresli, pretresli. Ako sam i posle tog pretresa i nekog perioda, kako bi rekla, za lečenja, odlučila da ostanem sa njim, ja onda više ne želim, ne treba da to spomenem. Ne treba da spominjem na svakom koraku, ljubavi, jesi izbacio smeće? Jao bre, zaboravio sam. Aha, važno da nisi zaboravio onda s njom da izađeš. Jel me razumeš o čemu pričam? Apsolutno. Reakcija raznih žena je drugačija. Šta je potrebno za svaku od nas? Mislim, sad različiti smo, ali evo nešto što bi moglo da bude zajednički imenilac. Šta je potrebno da se desi da bismo oprostili i prešli preko nekih priča i ne vraćali se na tu priču stalno? Koji je to period i kakve su to promene potrebne da se desi? Jer logično ti onda ni ne veruješ ako ti on kaže, e, a ljubavi gde si? Evo me s drugarima, si mi izašao posle pićem, snimim je drugare. Mislim, kako ti kažem, meni je to ispod svakog nivoa da ja tražim da on meni snimi drugare, ali kako kad ti je povređena svoje, kad si povređena na taj način, koristiš sva oružja, zar ne? Da, pa znaš šta, prvo, kad kažeš ja iz ovih cipela, ne znam da li bi prvo ti iz tih cipela i ne znaš da li bi, ne daj Bože da se desi, pa onda čovek vidi šta će i kako će, to je prvo. Drugo, to nije ni obična svađa, ni obična kriza. Koliko će da traje i kako će ko kroz to da prođe je vrlo individualno. Neke stvari su ipak zajedničke. Ono kako ja postupam na terapiji, dogovorim se sa njima ako hoće, mada moram da kažem da se sa vrata vidi ako je neko već otišao pa dolazi red da radi. Ali to se vidi, oni kad sednu na tu sofu, meni je jasno što kažu i po govoru tela i po nekom pogledu i po načinu komunikacije, da li ima pasivne agresije, nema, ili ima sarkazma. Ti odmah vidiš da li su oni stvarno tu, da li ovaj stvarno se osjeća krivi miliona ili je to sve reda radi, ajde odradim i to, da stavim i to, da štrikliram da sam bio na terapiji pa da se razvedem ko čovek. Znaš, to se sve vidi i osjećam. Ako su zaista oboje voljni, na primjer, da ako je recimo on prevario, prosto mi je to sad prosto u glavi pa da ne idem s polovima, znači ako je on prevario i vidiš da mu je krivo i žao mu je i želi da pomogne i sebi i toj ženi da kroz to prođu, ona ga voli, imaju dvoje dece, njen bol je ogroman, ne zna kako kroz to da prođe, ali želi i ona kroz to da prođe, onda prosto postoji jedan proces koji mora nekako da se ispoštuje i tu psihoterapija mnogo može da pomogne. Verovatno se ljudi izvuku i sami, ali verujem da preskoče vrlo važne korake. Šta to znači? Prvo, ovaj koji je varao, on mora da pokaže iskreno žaljenje, da se izvini najiskrenije moguće i da pokaže iskreno pokajanje i da se to vidi, i to ne jednom pa da sutra kaže pa šta ja sam ti se juče izvinio, pusti me da gledam utakmicu. Tako je. Nego da je jednostavno tu i da zna da vreme je potrebno, da je to proces. I ja to i stalno i kažem, oproštaj nije događaj, oproštaj je proces. To zahteva jedno vreme. Njene emocije su jedan roller coaster, jer to je jedan emocionalni tsunami koji te preplavi i ostavi pustoš iza tebe. Znači, potpuno, to ne znaš, znači to u istom danu možeš da želiš da, mislim, žena može da želi da ga ubije, ili da ima seks sa njim, ili da plače, ili da bude besna, ili da razmišlja, ili da razvija filmove, šta je bilo, gde su se viđali, koliko puta, kako, šta i tako dalje. Znači, sve je pomešano. I stalno se menja. Može 3 dana da bude super i da kaže ovo je iza mene, naredno 3 dana pakao. Ona mora da bude spremna na to kako će to da se dešava. On mora da bude spreman na to šta će trpiti u kući i gledati. Mora da postoji jedna vrsta transparentnosti. Mi možemo to da oročimo i da kažemo da će to trajati 6 meseci. Nema šifara više nigde, telefon može da se vidi kad god hoće, ima pravo da traži sliku ako želi, jer oni su sada u procesu vraćanja poverenja. To je izuzetno teško i zahteva žrtvu. Jel želiš da se vratiš? Onda pristani. Kriješ nešto, imaš i dalje šifre, onda nismo na istom putu. To je tako jasno, mislim. Bravo! I onda se opet to ljudi dogovore i veruj mi da sve može koliko god deluje. Ja imam baš neke lepe primere, ali je velika ljubav bila u pitanju, prosto pa lakše je onda, znaš. Jer što kažu sve prođe, pa da bi nešto prošlo mora prvo da dođe, ako nema što da prođe. Tako da mogu to ljudi da poprave. Ovo što kažeš da li se posle... Ja se uvek ljudi, uglavnom to ljudi kad dođe oni kažu desilo, mislim, kažu šta se desilo, ste hodili pa ste upali u rupu, mislim, kako, ne može prevara da se desi, kreću od prvog pogleda, osmeha, poruke, ovoga, onoga, emotikona, mislim, pa dok vi dođete do tog prvog, mislim, dođete do prvog pića ili do prvog seksa i haha i prođe to, mislim, nema šta tu desilo se. Dobro, osim na ovim team buildingzima, tu izgleda da se to dešava na 1, 2, 3 bez problema. Pa, znaš, mislim, ako ćemo to ipak sad zato i prevrljeno... To je blisko NLP-u, pa ovaj. Da. To su možda prevare preko kojih se najlakše pređe, ja bih rekla iz prakse, jer, znaš, nije ni svako neverstvo isto, mislim, imaš nekih 10-12 vrsta neverstava. Nije svako isto, ali svako boli, ali mislim da nema svako... Mislim da nema svako toliko razorne efekte kao neko drugo. Znači, i mnogo zavisi i od ljudi. I isto mnogo zavisi od toga, znaš šta, ako su partneri, to sam isto definitivno shvatila, ako se partneri paralelno razvijaju svako za sebe i niko nikog ne ugrožava u bilo kom smislu, ne ograničava, imaju lepe, ispunjene živote i zadovoljni su sobom, pa se prosto i dogodi to od neka prevara, niko se ne osjeća tu kao neka povređena žrtva koja sedi kući i pere dok on to tamo nešto. I onda opet sam primetila da se tu lakše prevazilazi, jer i ona i on su svesni da je to moglo da se desi jednom i drugom, pa opet nađu, pa ne žele da se izgube jer su vrlo vredni jedno drugom i tako dalje. Mislim, baš puno faktora i mi kad oni dođu, ti to sve nekako sagledaš i vidiš bar ja koju ću strategiju da predoznam. E, Željko, sad, pošto si ti jedini muškarac ovde među nama, trima ženama, dobro i ovaj siroti gospodin. Ja sam se već zabrinuo. Ne, da. Slušaj me sada. Da li muškarac može zaista da bude posvećen i da voli svoju ženu i da bude neveran? Da, ako isključimo tu ljubav kao zaljubio sam se, volim te i drž ne daj, da. Kako bre? Pa tako. Pa zašto bre? Pa mislim, prosto, kako bi rekao, može... Vaša biologija je takva, jel se radi stvarno o biologiji samo? Ma ne, mislim, ne bi ja... Znaš da tu psihologiju, čuo si za psihologiju petla, ono, kao od naš... Sve u redu, ali to je potpuno pogrešna priča, zato što, znači, u prirodi svih životinskih vrsta, ženka je ta oko koje se biju mužjaci. Ne bije se oko mužjaka ženka nikad, tako da, mislim, to je... A i interesantno, u prirodi su svi mužjaci uvek naočiti lepi. Lepši jeste, a ženke su onako. Ženke samo mahnu lepom. Jeste, e, upravo to. A mi smo sve okrenule. Pa niste vi okrenule, vi ste prinuđene da okrenete, ali sad to je malo, mislim, duža pri nebi. Da, ne daj Bože da krenemo u tu pri... Nego, znači, šta sam hteo da kažem? Ovo što se pričalo, mi pričamo negde o zrelim ljudima. Znači, koleginice pričaju o zrelim ljudima, kako zreo čovjek treba da ovo, da ono. Ono što je pakao, to je ovo što ja gledam, recimo, posljednjih, ono, recimo, 5-6 godina kod adolescenata, koji se vezuju kao pijavice. Kako to misliš? Ne puštaju? Ma to nema šta, pa to prevara. Pa to odmah oboje idu na moz da skaču. Znači, to je tragedija. Ma da, be. E, da li je to ovaj ego trip? E, to je ego trip, upravo to. I to je ego trip. S druge strane, to je nedostatak socijalnih odnosa generalnih. Socijalnih veština generalnih. I veština, ali i odnosa sa ljudima. Jel ti, kako bi rekao, znaš, sve se nešto ustežeš, ne možeš da se otvoriš prema ovome. Čim ti prvi neki kao malo nešto otvori vrata, ti utrčavaš unutra, već stavljaš kauč, ovo još jastučića i gotovo. Tako da, to je malo problem i mislim da to će biti sve više i više problem, jer između toga da imaju nešto što je ta, ajde da kažemo, vrlo, nažalost, toksično bude neka veza, ili da bude, znači, ništa, ili da bude, znači, neka seksualna divergencija, sad da ne ulazim u to, ali, znači, suštinski veći deo njih bira ništa. Jer se plaši od ovoga šta će da bude u ovoj nekoj priči. Ako se zaljubi i veže, suštinski. To je gotovo, to je ludilo. Zašto se i mladi ljudi, čak mislim sada više mladi ljudi nego... Mi smo bre stare kuke, shvatile smo da je to sve, mislim, kako bi rekli. Vidi, uvek kada... Dođe, prođe. A ne to, nego mislim svaka žena, čini mi se da žene, ne shvatamo to, ali zapravo žene lakše dolaze do seksa nego što mogu muškarci, odmah da se razumemo. Znači, stvarno to mislim. Ali njihova je prevara, ja se izvinjam i to da kažem, znači njihova je prevara perfidnija. Dakle, muškarac... Jeste. Dakle, muškarac će to kao, ne znam, ima jednu, drugu, treću, ovo, ono, a onda se žena jedan dan pojavi i kaže, vidi, idem na letovanje sa drugaricom i ti si kao, idi, ima ja da navatam još 3, a ona se vraća i tog trenutka više nije tu. A da, ali moram nešto da ti kažem, neverovatni su mi muškarci, ja poznajem takve muškarce, koji zaista i doista misle da varaju te žene, tako, ali imaju sledeću rečenicu. Ja kažem, dobro, pitam ga ovako, dobro, a šta misliš da tvoja sad žena radi kod kuće dok ti sad ovde sa ovim moribom, kaže? A ne, ja sam to namirio. Pa dobro. Ja se mislim, druže, tu rupu još niko nije zatrpao do sada, pa nisi ni ti. Mislim, ja ne kapiram taj... Pa šta, pa nisam upravo? Vidjet ćemo kad žena provali njegovih narednih 5 godina života, kako bi rekao, ima robije koje se lakše podnesu. Pa to ti kažem. Tako da nije problem uopšte. To ti kažem, zar u tom nevernom odnosu, mislim, ne gubimo oboje. Naravno. Nekako, evo ja kao žena, mislim, moram da kažem, dok sam bila devojka, Pa kaj, mislim, to je nelogično je kad si mlad da si tako veran, odan, samo gledaš u njega, čekaj, čovječe, život je pred tobom. Ali polaziš, izvini što te prekidam, polaziš od premise da oboje ljudi ulaze u jedan odnos iz istih razloga. To, evo, koleginice će se verovatno složiti, vrlo je to retko. Znači to, kako bi ti rekao, to je ozbiljno, treba da se nađe. Ima jedna glupa priča, mislim, pa da iskoristim vreme da je kažem. Znači, ima u jevrijskoj toj kao mitologiji držnedaj kao dve jabuke pa podeljene na pola i ovo. E, ali suština nije da ja nađem tu istu jabuku, jer se ona sušila tamo negde, a ova se sušila tamo negde. Različito su se osušile. U različitom periodu života meni pasuje druga jabuka. Tako da, mislim, treba to imati negde na umu. Prvo, užasno si me zabrinuo sa tom pričom kako strast i ljubav traje godinu i po dana. Pa toliko traje, šta? Pa nije istina. Pa ne, jes majke mi. Pa nije majke mi. Pa ne znam, da ti vade krv, da vidimo. Pa evo, možeš sad da mi izvadiš krv ako hoćeš. Ja stvarno mislim da je to nešto što može da traje ako imaš partnera koji... Ako se uzima na kašičicu, imaš recimo Jack Nicholson, recimo i Anđelika Huston. Dobro. Oni su imali to. Dobro. Znači strast koja je, znači kontinuirano bila strast, pa ono bodemo se... Ma ne pričamo strasti, strast je bre hemija, ne, ma daj, ba strast je, mislim kako ti kažem... Ne govorim samo o tome, nego ti govorim... Ja pričam o zaljubljenosti. Ja moram da ti kažem da se ja i dalje divim svom suprugu i poznajem žene koji dalje... Nije zaljubljenost. Nego? Ako imaš... Zar divljenje i gledanje neke druge osobe preko puta sebe s divljenjem nije najveća instanca zaljubljenosti? Ne. Probaću da objasnim ovako, pa sad opet me sahranite. Znači, suština je priče... Lako ćemo, ne brinemo se. Pa to, udobno je ovdje. Suština priče je sledeća. Ako ja gledam jednu osobu i ne nalazi me apsolutno nikakvu manu, to je zaljubljenost. Ako gledam neku osobu, nalazim je mane i prihvatam da te mane kao žive sa ovim vrlinama i ja zbog toga biram tu osobu, to je ljubav. E, dobro. Ako prestane sve to, a ja imam, kako bi rekao, odnos sa tom osobom, da ta osoba je prosto tu smo, treba mi, nemam pojma, ušli smo zajedno u kredit i ovo, dogovorna ekonomija na bilo koji način, da li je deca, da li je... Ne mora interes. Pa sve je to interes na neki način. Pa dobro, da. Ali, znači, tog trenutka to više nije to. Ja sam imao, znači, ono, sticam okolnosti, dedu i babu, znači, to je stric i strina od mog ćaleta pokojnog, koji su, znači, u 2 ujutru, znači, oni se zabodu nešto u tu neku svoju brvnaru, drže se za ruke i nešto pričaju. I mi svi kao, brate, jel ovi su ovi normalni? Oni su 60 i nešto godina bili u braku. A šta je suština priče? Oni su sa 16 godina se smuvali, bio rad, drž, ne daj, ovaj malo, ne znam, vojska, malo teren, malo zarobljeništvo, malo ovo, pa ne znam, 6 meseci ovde. Oni nisu stigli da skupe tih godinu i po dana da budu zajedno, da vam razumem. Znači, i to je poenta priče. Ništa, šaljite muškarcu zarobljeništvo, šta da vam kažem. To je jedini. A ne, ali zaista, ja mislim da za neverstvo uopšte tu vrstu izdaje, da ljubav čak ne igra neku... Da li su to iskušenja koja, ja ne znam, jel, mislim, šta to u nama tako lako precrtamo da ne odolimo toj vrsti iskušenja? Najčešće su razlozi u samom čoveku i to je ono što uglavnom partner koji je prevaren, on ima doživlji da nešto on nije bio dovoljno dobar, pa je to zbog toga. U stvari najčešće u samom čoveku koji vara, zato što ima neku potrebu da nešto doživi, da ima neki stimulans sa strane, da doživi nešto novo, da nešto isproba, da se negde dokaže. To je ono što uglavnom najčešće bude u stvari razlog za tu prevaru. Iako onda kada dođemo do toga da sad dođu klijenti na terapiju, pa onda da vidimo šta je bio razlog, jel? Uglavnom oni traže to, da potraže neki razlog u njihovom odnosu šta je, iako je to isto jako važno kako ćemo da vadimo. Da, jako je važno kako ćemo mi to da vodimo, u kom smeru, mi kao terapeuti, ali čak i onda recimo taj partner koji je prevario, on recimo ume da kaže to, pa da, ali sve se ohladilo među nama, postalo je dosadno, nije se ništa, tako dalje, to bude kao neko opravdanje. A u stvari, opet, jako je važno da se čovek okrene ka sebi, negde da potraži taj uzrok u sebi, jer je to nekako način i da nešto menja. Jer taj odnos zapravo mora da se promeni i to je jedino ukoliko svako potraži u sebi tu snagu za nekom promenom. I ono što si malo pre govorila, to oprostiti i zaboraviti. Zapravo, to su potpuno dva različita procesa, ali najčešće kad kažemo oprostio sam, a nisam zaboravio, znači vjerojatno nismo ni oprostili. Da, misliš? Pa ne, ali mislim, ti kad oprostiš, pa ne, oproštaj ne isto što i zaborav. Nije, ali se nekako... Oprostio sam, ali ću ti pominjem svaki dan. Oprostila sam ti, ali ti je život osuđena na pakao. Da, suština je da je taj oproštaj... Suština je da to je oproštaj jedan vrlo kompleksan proces. Da, to je ono što je Aleksandra pričala, to traje. Da, Aleksandra sjajno to predstavila. U stvari da je to jedan vrlo kompleksan proces koji traje i koji nam pomaže da mi možemo da nastavimo i pre svega opraštamo zbog sebe, ne zbog te osobe. Često ljudi imaju potrebu svojim bivšim partnerima da kao oproste u lice, iako im ovaj nije tražio oproštaj, nego prilike ono, da, razišla sam se, neki dečko me prevario, jel, i onda smo mi raskinuli i tako, i onda sam ja došla i kažem, evo sve sam ti oprostila, a on mi tražio čovjek živi svoj život. Ju, evo za baš da sam nije živio. Tako da to kao taj oproštaj u lice je uvek pod znakom pitanja, to jedino ima smisla onda kad nam je neko stvarno tražio oproštaj, a da bi se dogodio, da bi se desio nastavak odnosa nakon preljube, zaista je potrebno da se ta osoba autentično kaje zbog toga što je učinjela, ima ideju o tome da to promeni, postoji dogovor i princip kako će se menjati. Međutim, to opet govorimo o ljudima koji su zaista nekako stabilni, samouvereni, zreli, emocionalno. Imam jedno super pitanje. A ono što mnogo učestalije vidimo, to je recimo da je jedna osoba, evo ja ću sad opet uzeti kao primer, recimo žena je odlučila da će ostati u braku i nakon prevare od strane muškarca i onda su oni to, i onda on kaže, pa da, ali ako si mi oprostila, sad nemoj da mi to spominješ, no, sad ajde da ne pričamo o tome, ali da li sam ja, i onda njeno preispitivanje, kako ja da budem još bolja, da li sam dobro, kako da budem bolja, i to je stvarno onako, onda bude ozbiljen problem. I kad radimo terapiju sad opet individualno sa tom osobom koja je prevarena, ono što je uvek najbolji savjet jeste da osoba, hajde da tako popularno kažem, radi na sebi, ali zapravo to jeste poenta, da nekako oslušne sebe, da upozna sebe, to nekada bude i stvarno okidač da ta osoba konačno se okrene sebi, da razume koje su to njene potrebe, koje su njene želje, koje su to njene interesovanja, jer tek onda u stvari postane prvo mnogo zanimljivija sebi, a onda i tom partneru i mnogim drugim partnerima i tako dalje. Apsolutno se slažem, da, jer zapravo neverstvo se, čini mi se, najređe događa samo zbog seksa. Pa, mislim, seks jeste sigurno od razloga, ali su motivi vrlo različiti. Prvo, ono kako pričam, znaš šta, ja obično kažem, novo je novo. Mislim, žena može da bude, ne postoji, ja uvek volim da ohrabrim, na primjer, te svoje prevarene, na primjer, klijentkinje, što im kažem da ne postoji hollywoodska glumica koja nije prevarena. Znači, ali stvarno ne postoji, ja nisam našla. Ali da ti ja kažem nešto, ne postoji ni glumac, samo žene neće da im kažu. Pa okej, ali ajde sad kao, znaš... Meni je nestvarno to koliko zaista muškarci misle da su namirili gospođu kod kuće. Htjela sam da kažem, ako je do lepote, ako je do popularnosti, ako je do... Sve muškarci koje poznajem, da su prevarili svoje partnerke, žene, šta god, te ribe su bile mnogo veći krševi, mislim, i neke potpuno... Lakše dostupne i... Tako je, lakše dostupne, bezlične neke žene. Nijedan nije imao švalerku koja je bolja riba od njegove žene. Ali se one preispituju. Je li tako? Nekad jeste, nekad nije. Mislim, ja... Možda bude mlađa, ali ne nužno i bolja riba. Nekad jeste, nekad nije, ali kažem, žene se prispituju šta mi fali, da li sam se zapustila, da li sam ovo, da li sam ono, da li nisam dovoljno brinula, da li nisam... Pa, zbog toga volim nekako da ih ohrabrim na taj način ako je do toga, onda šta bi bilo s ovim lepoticama. Prosto novo je novo i taj dopamin je kum prevare i kum zaljubljenosti. Ovo što je... Zavisnosti kocke. Jeste. I to je zato što on ide kroz te nagrađivačke puteve i on nas tera da smo stalno u nečemu. To je ti godinu i po dve koji su vezane za zaljubljenost. Ako zaljubljenost pređe u ljubav, onda naravno ne postoji rok trajanja. Ali se posle bude, ako ćemo sada neurobiološki, onda su tu posle neki drugi, serotonin, oksitocin, neki hormoni sreće, povezivanje i tako dalje. A ovo kad ti treseš se i gledaš poruku i po ceo dan čekaš notifikacije ili kad imaš potrebu za prevarom i za tim nekim, to je neko novo iskustvo koje ti donosi osjećaj da si srećan, bitan, važan i to je vezano za taj dopamin. Tako da je u tom smislu to novo iskustvo i to nešto što meni sada znači da sam ja važan i bitan, nešto što potkrepljuje to ponašanje, da se oni dalje viđaju i ostaju u tome. Ali tu postoje silne zablude i to će svako reći sigurno, mislim, su kolege to čule 100 puta, mislim i sa prijateljima. Ona me bolje razume. Ona me čuje. Ona me čuje. Mi se osjećam kao mladić. Mi smo kao učenici koji funkcionišu. A jeste zato što sa njom ćeš, mislim, ili sa njim, nebitno, da ideš kao što si nekad sa tom nekom ženom ili mužem išao na odmor. A odmor je odmor i onda nećemo se svađamo od tih 12 dana, brate, jedva platili ovo ono. Tako je. Kad dođemo kući, tate gazi. Znači, to je moment, mislim, nema to je, mislim, kada... Taj deo u kome se dešava to neverstvo je praktično ona bajka pre kraja. Znači, ono film pre kraja, kad ne znamo posle što se sa njima desilo. Tu se, svi se, mislim, često produciramo, dajemo neki najbolji izraz sebe, ponašamo se na najbolji mogući način. Problema nema, ne priča se o problemima, o deci, o neplaćenim računima i tako dalje. Da je jedan potpuni kajmak, jedan potpuni med i prosto to je apsolutno privlačno i mnogo lepše od onog svega što imaš kući, što ti je poznato, što ti pravi mučninu u želucu, ako postoje problemi i tako dalje. Tako da tu postoje silne te neke zablude gde oni zaboravljaju da su to imali na početku i sa svojim partnerom, partnerkom i nemaju uvid da će to isto doći jednog dana na ovo što imaju sada. I sada tu stare žene su znale, to ste isto sigurno 100 puta čuli za ovaj fenomen godinu i po, ja sam to čula 100 puta od tih nekih starih žena, pusti ga, vratit će se. Da se izduva, pa da. Vratit će se, oni su znali da će to jedno vreme da bude tamo, pa će se... Možda imaju se vraćene koste tamo gde se zaboli, neke uopšte ne promišljene. Ali prosto su znali. E sada ako potraje ta veza paralelna, ako potraje i sada imaš paralelno se dešava ovde, onda se dešava taj neki čuveni sindrom podeljenog srca. E tu se vam ti, opet muškarci, šta da radim u mojoj praksi, češće muškarci varaju, izvinjavam se, šta da radim. Tako da, onda se javlja taj sindrom podeljenog srca gde se oni posle, oni stvarno ne znaju šta da rade, uglavnom dolaze s napadima panike, visoko anksiozni, jer oni zaista... Pa ja moram da ti kažem da ponekad imam empatiju. Joj, stvarno, evo toliko sam empatična, idemo na pauzu. Nek crkva, ajde. Od srčanog udara što se mene tiče. Ovo se sad divno... E sad, pitam vas svo troje. Daj vam jednu situaciju kao iz mašte, ali zapravo nije jer sam čula za taj slučaj. Mislim, znam ih nekoliko. Žena je svog supruga uhvatila u serijskim prevarama. Ne sa jednom, ne sa dve... Istovremeno sa 5, ali posle toga još i to mu jednom kao, ne mislim, oprostila, nabila, i to se nastavilo i svaki put mu kaže, si ti bre normalno šta to radiš, ali ona ostaje, a on više neće se ponoviti i mislim, jeste čuli za takve? Ne, da, ima i takvih odnosa. Željko, kakvi su muškarci? Ne. Koji tako serijski varaju. Jesu li to muškarci koji sebi dokazuju svoju mušku moć? Šta je to, mislim... U velikom broju slučajeva to je dokazivanje ja još mogu, ja još hoću vidjeti kako ja to. To ide zajedno sa ono, kupio sam motorče, znaš kako je super, mnogo dobra kola, imam kabriolet. A šta ako ima i motor i kola pa još i vara? E pa samim tim onda može, kako bi rekao, ovako bi mogo da šeta ulicom i da gleda samo ovako, kako bi rekao. E, tako da u skladu s tim mislim da je to više dokazivanje, ali ono šta je suština cele priče, kako bi vam rekao, rekao, vraćam se opet na onu priču, znači prevara je u glavi, laž je u glavi, izdaja je u glavi. Ako si ti mene izdao jednom, ima to mafija, ima tu priču, druže, ako si izdao mene, izdaćeš i njega, ne trebaš... Napoleon je rekao, volim izdaju, ali ne volim izdajnike i cecite mu glavu, tako je. Pa upravo to, znači nećeš biti dobar ti ni njemu, ni Peri, ni Žiki, ni Miki, nema tu. Tako da ovaj... Ti misliš da odnos gde se desila nevera? Da. Može da nastavi se kvalitetno... Ja sam seljak čovjek, ja mislim da ne može. Mislim... Iskreno, lepo bi bilo, mislim, ok, teorijski sve to kao lepo, prođe vreme. Kažu psihijatri i psihoterapeuti da postoje čak neki brakovi koji budu bolji posle nevere. Ali šta je poenta? Ovo što sve vreme govorimo kao prođe vreme, prođe vreme. To je zapravo, raste potpuno inhibicija. Znači, mene, dolazim do ambivalencije, mene više baš briga za to. Daj da vidimo, o, vidi, frižider se pokvario, daj da popravimo, a idemo sad ovo oko dete. Nastavlja se život. Život kao život, a ti i ja više, mislim, Bože daj da može, mislim... Mislim da ne može. Irena, jel može? Moguće ukoliko su zaista partneri zreli, moguće imamo iz prakse zaista takvih situacija. Ali? Da. Ali? Značajno se to ređe dešava, to je istina. Ali ovo mi je zanimljivo kada postoji recimo kontinuitet tih odnosa paralelnih, recimo... Serijski to, ba ne prestaje čovjek. Ali često se to dešava i često ćemo čuti recimo da taj muškarac kaže ja sam napravio kompromis kada sam odabrao suprugu i recimo nikad to nije bilo tako sa puno strasti, ali ona je dobra majka, ona je dobra žena, ona je, ne znam, ima određene karakteristike i ja sam sad sebi dao ovu vrstu komfora i sad tako otprilike, ali ja nju poštujem da to ona ne sazna. Jel to je uobičajeno? Što ne sazna, ova saznala za sve, čovječ. Imam jednog prijatelja koju me žena iznajmila da privatnog detektiva, upratila ga sve, slikala ga, mislim, ali ne sve jedno. A rezultat je što je uradila? Rezultat je i dalje su u braku. Ali to je sad pitanje, opet postoji nekada i na tom psihološkom nivou... Nesrećnom, ali u braku. To je sad dogovor neko, nam je izvinjeno. Nekada zaista i ta partnerka nekako ne želi da sazna. Prosto kao da nekako psihološki izbegava svaku moguću situaciju gde bi to saznala. Naravno, ja ne želim da saznam, nikad ne bih volila da saznam. Iako recimo, iako postoji ovaj kontinuitet u tim preljubama, sad, i onda recimo svaki put kaže, pa eto, ja sam napravio tada kompromis i meni je sad ovo potrebno da bi se osetio živim i tako dalje i uglavnom postoji određeni princip. Ali to se najčešće dešava onda kada je osoba nekako ili odustala od neke svoje važne vrednosti, kada je birao suprugu ili supruga, ukoliko to radi žena, od neke važne vrednosti. A recimo napravio je takav kompromis da bi se uklopio u nešto što je bio vrednostni sistem u porodici. I sad, recimo... Kad je vreme da se oženiš? Tako je, vreme da se oženiš, ovo je baš fina žena, pametna i tako dalje, ali možda njemu, ne znam, on bi voleo da to bude neka atraktivna žena, ne znam, lepog izgleda, koja je, recimo, ne znam, druželjubivija i tako dalje, ali opet ovo je za kuću, to je nešto što je onda... Ova je za kuću, a ova je za hotel, mislim, hello. To je nešto što da... I onda, recimo, kada se tu napravi određeni, i tu nekako osoba napravi kompromis sa nečim što mu je važna vrednost, ili u krajnjoj liniji možda i nije napravio kompromis tada, ali se umeđu vremenu on promenio, pa su se njegov vrednostni sistem se promenio i onda to što on traži kod partnerke je drugačije. Naravno, sve to vreme se ne pitam uopšte, a šta je vrednost ove žene i kakve su njene vrednosti, što su njene želje. Njega to baš ne zanima mnogo, jer da ga je zanimalo, drugačije bi se postavljao. Ja sam upoznala recimo muškarca koji mi je rekao kad se razvoju, kaže vidi, kad sam stigao do 7. presto sam više da istražujem. Čisto da znate. Znači, do 7. tolerišemo ili? Ne, do 7. je stigao u pronalaženju stabla, to kako se ona razgranavala i onda je prestao, kaže, nisam želeo više da sebe povređujem, prema tome nemojte se zanositi da samo muškarci su neverni, žene su podjednako neverne, naročito današnje vremena, na socijalnim mrežama vidi Instagram, samo otvoriš svaka druga poruka, svakoj od nas, kakve god da smo i kako god da izgledamo, kojim god smo godinama, je maco, hoćeš li da misli, mačkice, jao, kako kako su tile ljudi to, ja mislim, ali to je zaista tako, nekako, jel misliš da je neverstvo sada kao nikad dostupnije, a čini mi se da seksa sve manje ima? Pa to sve vreme pričam, to pričam svuda, potpuno si upravo. Dakle, seksa niđe videlo, znači, a svi o seksu pričamo, bavimo se, pogledaš news stand, ma i to, nego pogledaš news stand, ono, kako bi rekao, osim ovih krvavih tela i to imaš uglavnom to kao. Znači, i više se ljudima smučilo. E sad imaš, recimo, i opciju, ja imam jednog prijatelja koji sticam okolnosti je bio ono vrlo aktivan na Tinderu i to. Kaže, druže, ja sam, znači, ceo svet prošao, znači, nema šta nisam uradio na Tinderu u Srbiji. Najluđe. Ma ne to, nego... Nema ništa. Vrlo malo, uglavnom neke gospođe malo starije i tako. Pa dobro, mi smo slobodnije. Ali ne u tom smislu starije, u smislu... Heavy starije. Pa do, ali vidi, to dođu neke godine kad si ti uzono daj nešto daš. Jeste, jeste. A kad ti treba mama, da ponovo da. Jel da? Mislim da je to da. Aleksandra, neverstvo, jel se može oprostiti definitivno ili ne? Ajde da budemo realni. Tvoje iskustvo, kako je... Manite me sad ako su dve osobe zrele, normalne, evo ja sebe smatram vrlo zrelom osobom. Moj odgovor je može. Može da se oprosti. Zato što znam da može, zato što sam i videla i... Može li se ikada vratiti poverenje u osobu koja je neverna? Ja, mislim, nikada više ne možeš da budeš potpuno siguran i uvek će ti biti u glavi šta je i gde je, ali prosto mislim da prvo, ja volim da kažem uvek ne vraćamo se na staro, zato što počinjete sada neki novi odnos u kome ćemo da vidimo šta ćete da uradite. Taj odnos nekad može da bude i bolji nego onaj koji nikad nije ni bio na zdravim nogama. Ovaj sad možda može da postane na zdravim nogama. Da li će ostati, to ćemo videti. Ali nikad to više, to jeste polomljena vaza, u najboljem slučaju zalepljena preskupim lepkom koja drži vodu i ne pušta, ali polomljena vaza. I niko od nas sad ne zna, mislim, ja nisam radila prospektivnu studiju, šta će s tim parovima da se desi. Dobro. Ali prosto može si, za jedno vreme znam da može. Mislim, za 10 godina ako budemo pričali, možda ću imati drugo mišljenje. Da. Ništa, ako već slomite vazu, makar to što je slomljeno, krenite prema zidu da se ne vidi, mislim, gde je bilo. Pa jeste, ali upravo to i jeste poenta. Sjajno je rečeno ovo vezano za vazu. Zato što ti ćeš da okreneš ono kad dođu komšije, neće oni da vide. Ali ti znaš gde je pukla. Znaš gde je pukla. Je nam bilo lepo, ljudi? Mnogo lepo. Prošlo 2 sata kao dlanom od dlanu, ko bi rekao. Pa dobro, nadam se da ćete doći opet. Snimat ćemo i sledeću sezonu emisije Ako progovorim, tako da nadam se da ste se lepo probali. Meni je bilo predivno, ali vama je bilo super, jel da? Bilo nikad bolje. Da, teme su nam bile sjajne, hvala vam, toliko ste bili divni, eto, ja ću da vam se još jednom, da vam kažem da ćemo vam se obraćati, da ćemo vas pozivati, da nam pričate otvoreno ovako i da nazivate stvari svojim imenom, jer zaista je to važno da svako od vas ponaosob, jeste ih sve razumili što su rekli, nema kognitivno, dobro, rekla Aleksandra asertivno, ali objasnila, Irena isto nekih par izraza, ali isto objasnila, tako da ovi ljudi koji sve lepo nazivaju svojim, kako si rekao, seljak, nemoj moliti seljačka. Ja nisam, pa dobro, seljak je gospodin čovjek. Ja isto to mislim, da. Seljak je čovjek sa sela, primitivac i nešto drugo. E, to. Ja vam se puno zahvaljujem i vama u publici, zahvaljujem se vama koji gledate ovu emisiju, vidimo se sledećeg vikenda od 13 do 15 časova, čao, nema više. Gasi! Mi smo K1 Televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.